existing is. Evo upravo treću sjednicu vašeg vijeća grada Kaštela u ovom sazivu. Pozdravljam gradonačelnika, zamjenike, načelnike upravnih odjela, izvjestitelje u pojedinim točkama i sve prisutne iz medija. Što se tiče dnevnog reda, evo možemo potvrditi da od 25 vijećnika koji su sazvali vašeg vijeća na 322, prema tome zaključujemo da se sjednica može bez problema održati, to jest da ima kvoruma za sjednicu. Dnevni red se dogodi. Ovdje imamo 18 točaka dnevnog reda, a i dostavljeni su materijali za točku 17 i 18 ovoga sjednice. Dobili, pa otvaram raspravu o dnevnom redu jezicima pitanja. Gospodin Đakić. Lijepi pozdrav svima. Predlažem da se točka 17 dnevnog reda, dakle prijedlozi rješenja o imenovanjima i razrješenjima članova upravnih vijeća gradskih ustanova, da se skine s dnevnog reda i da je prebacimo na sljedeću sjednicu, jer mislim materijale za ovu točku dnevnog reda smo dobili danas na sjednici. Tu se opet radi o imenovanju članova upravnih vijeća. Niko od nas nije imao priliku niti do sada saznati koja su to imena. Ja pretpostavljam da je gradonačelnik znao kad su išli materijali koji će biti njegovi prijedlozi tu za imenovanje. Mislim, doslovno da se vijećnici nisu uspjeli niti raspitati o tim ljudima, tim više ti ljudi se neće niti predstaviti ovom gradskom vijeću, pa ne znam kako bi gradsko vijeće trebalo moći donijeti odluku o tome, odnosno na temelju čega, kad te ljude ne poznaje. Iz konzultacija sve vas skupa pozdravljam, iz konzultacija s pročelnicom. Dakle, odbor je predlagatelj odbor za izbor imenovanja. Prema tome, odbor se sastao kad jučer, prekjučer i dakle, ovo je prijedlog odbora. Zaključujemo raspravu i stavljamo ovo na glasovanje. Tko je za to da se... Ovo je samo za ovaj dio, pa ono što mislim. Znači, tko je za to da se skine točka dnevnog reda 17? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, nema dovoljno ruku. Pa prema tome, ova točka 17 ostaje kao dio današnjeg dnevnog reda. Dalje je vezano za dnevni red, bilo još? Molim za otvorje. Evo, zbog nekakvih argumenata koje smo dobili u toku dana, ova točka 15, prijedlog odluke o ukidanju statusa javnog dobra, opće uporabi na dijelu čestice zemlje 1590/1 kao Kašteli Sučurac, da se skine sa dnevnog reda. Dobro, zahvaljujemo izvjestiteljici pročelnici. Stavljamo na glasovanje tko je za to da se ova točka 15 skine sa dnevnog reda. Maliko protiv, uzdržan. Znači, većinom je zaključeno da se ova točka skida sa dnevnog reda i sad stavljamo dnevni red cjelokupni na glasovanje bez ove točke 15 glasovanja. To je za ovakav dnevni red. Znači, većinom.
većinom glasova usvojeni ovaj dnevni red, pa onda možemo prići na točke dnevnog reda, a točka jedan je izvješće mandatne komisije. Evo, pozivamo izvjestitelja da gospodina. Evo, dobar dan. Znači, vijećnik Matko Kuzmanić je podnio predsjedniku gradskog vijeća zahtjev za mirovanje mandata, te je sastala se mandatna komisija. Utvrdili smo da je, znači, koalicija stranaka SDP, HSLS, HNS, Laburisti i Naprijed Hrvatska odlučili su da sukladno sporazumu da ga mijenja buduća vijećnica na listi Ivana Marasović. Tako da je mandatna komisija utvrdila da su se ispunili svi zahtjevi zakonski za mirovanje mandata vijećnika Matka Kuzmanića i verifikaciju mandata zamjenice vijećnika. Evo, zahvaljujemo izvjestitelju, čestitamo našoj novoj vijećnici Ivani Marasović i pozivamo je na polaganje. Znači, ovo izvješće prima na znanje i nema o njemu glasovanja, to je jasno, i pozivamo evo, kolegicu vijećnicu na prisegu. Prisežem svojom čašću da ću dužnost vijećnika u gradskom vijeću grada Kaštela obavljati savjesno i odgovorno, da ću se u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta grada Kaštela, te da ću se zauzimati za svekoliki napredak Republike Hrvatske i grada Kaštela. Druga točka dnevnog reda je usvajanje zapisnika sa druge sjednice gradskog vijeća, pa evo otvaramo raspravu. Gospodin Jurek Mošnić. Pozdravljam na sve nazočne. Znači, u ovom zapisniku je točka broj 3. Prijedlog programa zaštite zraka ozonskog sloja, ublažavanja klimatskih promjena i prilagodbe klimatskim promjenama za područje grada Kaštela. Zadnju sjednicu bila je ona stanka, usaglašavanje, konzultiranje i tako dalje. Moguće da ja neke stvari nisam tu najbolje shvatio, moguće da neko od vas nije. Moguće je svašta, u svakom slučaju ja za tu treću točku neću moći glasat, jer ovdje, znači, u samom zaključku kaže: uvodno izlaganje podnosi Zrinka Valetić, predstavnica izrađivača Rijeka. Predsjednik vijeća određuje stanku od 5 minuta da predstavnici izrađivača razmotre prijedloge vijećnika Željana Jurlina i zaključaj nakon što je predstavnica izrađivača iznijela mišljenje odsutne kolegice koja je izrađivala prijedlog programa, predsjednik vijeća nakon provedenog glasovanja utvrđuje da je jednoglasno 24 od 24 donesena odluka o donošenju programa zaštite zraka. Koliko ja znam, taj tijek je bio, nije bilo 5 minuta, bilo je 20 minuta stanke. To je jedna stvar. Druga stvar, ja sam radi da bude sve to točno, preslušao snimku, audio snimku, i sve sam izvadio iz nje, tako pa bi samo vrlo kratko citirao, znači, izlagača studije, tu gospođu. Znači, malo smo pojasnili unutar kuće, dakle, od strane izrađivača nekakav je prijedlog da se zapravo program usvoji, a izrađivači će onda naknadno uzeti u obzir amandmane i primjedbe koje su u amandmanu. Tako je rekla ona, između ostalo, da sad ne ponavljam sve, osim ako je potrebno. I, znači, zaključak gospodina Udovičića kao predsjednika gradskog vijeća:
citiram, znači mi ćemo usvojiti program kakav je, amandmani će biti uzeti u obzir i sve ono što se može ugraditi u program, to će biti ugrađeno sukladno amandmanu i zapravo tu nema nekakvih velikih razloga, odnosno sve se da doraditi bez ponovnog javnog uvida. I zadnja rečenica, po meni ključna, i onda će biti ponovno na vijeću kompletna ova točka dnevnog reda. To je citat. Evo, je li se slažemo sa ovakvim prijedlogom za, protiv, suzdržan i znači to je to. Ja sam mislio da glasam za nešto skroz drugo iz moje vlastite savjesti. Ja nikako ne mogu prihvatiti točku 3. U razgovoru sa gospođom, ona je rekla da svi amandmani, sve što sam iznio da to tamo stoji. Samo jednog primjera, navešću vam samo jedan primjer, znači, koji je ušao u zaštitu zraka, oko koje što je bilo sporno i o čemu su se izrađivači studije s menom složili. Znači, to je tvornica Sveti Kajo. Oni, recimo, uopće nisu uzeli u obzir mjerenje iz te tvornice u zaštitu zraka, znači u kvalitetu zaštite zraka. Mislim, to je neshvatljivo. Ja sam rekao i potvrdili su i složili su se sa menom. Sveti Kajo jednim dijelom, znači katastarska čestica jednim dijelom ulazi u Kaštel Sučurac, ali čak i da ne ulazi katastarski tim jednim dijelom, ona je znači ka rubna, mislim sasvim ono nelogično to ne utječe na koda taj dim ide negdje drugdje, ne ide u Kaštela. Mislim, oni to uopće nisu unijeli u svoju studiju. To je samo jedan mali primjer te studije koja je po meni katastrofalna, rijeka sam onda netočna, nepotpuna, kontradiktorna i nikako se s njom ne mogu složiti. Ja sam mislio da će to biti izmjena moje admane, da će to biti ugrađeno kako je izrađivač studije i rekao. A mislio sam i to da, kako je rekao predsjednik gradskog vijeća, znači i onda će biti ponovno na vijeću kompletna ova točka dnevnog reda. Mislio sam da će se o tome raspravljati. U međuvremenu dobija sam i ovaj dopis od gospođe Ivane Ugrine koje su njima proslijedili izrađivači, a ona je proslijedila meni i kaže sukladno dogovoru prilogu vam dostavljeno mišljenje o predloženom amandmanu, odnosno izmjenama programa zaštite zraka. Razmatrajući još jednom predložene izmjene, smatramo da iste nije potrebno napraviti. Naravno, nakon glasovanja oni sad smatraju da više ništa nije potrebno napraviti. Prije toga su govorili skroz drugčije. Mislim, možda ja nešto krivo tumačim, ostavite mi to da tako ja tumačim, ali ja to nikako ne bi mogao znači, glasati za to. Hvala lijepa, mogu samo reći dvije kratke rečenice. Gospodin Ljubin, vam jasnu situaciju i tijek događanja na zadnjoj sjednici gradskog vijeća dosta dobro. Mi smo rekli i zaključili, ako dođe do bilo takvih izmjena vezano za ove vaše primjedbe, ako bude potrebno da se ugrade u ovaj cijeli program, onda će doći na gradsko vijeće kako izrađivač, jer su oni tražili dodatno vremena da te stvari mogu kvalitetno proučiti i argumentirati, kako su oni zaključili da nema potrebe da se bilo šta dodatno to jedan od prijedloga i amandmana ugrađuje u ovaj program koji je bio na gradskom vijeću, tako da nismo imali potrebe stavljati točku na dnevni red gradskog vijeća. Evo, to je to, nema ništa. Znači, mi se držimo apsolutno zaključaka, ako nije bilo nikakvih promjena, onda nema potrebe stavljati točku ponovno na dnevni red. Dalje, ima li još pitanja vezano za stranu zapisnika, ako nema, onda stavljamo ovo. Ove argumentacije smo pokušali objasniti, stavljamo sada u točku na stvari. To je za ovako napisano i zapisnička. Većinom za, zahvaljujem. Ima tko protiv, suzdržan? Jedan. Točka 3 su liječnička pitanja i prijedlog. Evo, prvi je se javio na popisu želja ljudi.
imam dva vijećnička pitanja. Prvo se odnosi kao i zadnji put na ovo izvođenje radova u Sučurcu kraj ambulante. Zadnji put sam znači ono rekao, odgovor je bio radovi će biti dovršeni u 9. mjesecu u penali, što je sve u redu. Međutim, evo, prenulo se sad u 10. mjesec, ali ono što sam tija pitati, zanima me je li gospodin gradonačelnik upoznat i hoće li neko odgovarati za neke stvari, neke propuste po mom mišljenju. Naime, prije 20 godina mještani Kaštel Sučurca su dali metar i po, svako je da metar i po, znači na onom potezu, svako je da metar i po svoje zemlje da bi se onaj put proširio. Dogovor s gradom je bio da će oni postaviti rasvjetu, zidić koji je sada tamo je napravljen, znači rasvjeta, kanalizacija i dovođenje struje, znači podzemni kabel. Tako je bio dogovor s gradom, a rečeno je da će se to napraviti kad budu uvjeti u budućnosti i tako dalje, znači to je ostavljeno. Uvjeti nikad nisu bolji bili nego sada, znači sad se radilo, kopalo, međutim, ti kabeli, oni su skupi pozlato su skupi. Po nekoj procjeni, ja nisam mogao to točno izračunati, ali recimo možda 30 metara, možda i više, jer to je bilo jedan sloj, dva, tri tih kabela, to je sad sve ostalo ispod zemlje. To je sve ostalo ispod zemlje, znači radnici su to presjekli, nisu niti ostavili da viri, znači sutra da se možda stavi kutija ona za struju i tako dalje, znači to je presječeno, betonirano i sad se stavlja asfalt. Znači trajno je ostalo ispod zemlje. Mještani su to platili, znači to su sve naši poreski obveznici koji su skupo to platili, to je ostalo sve ispod zemlje, ja mislim da bi neko za to morao odgovarati. Ako se mogu izvaditi neki troškovnik, koliko je to nekad koštalo ti kabeli, neko bi za to sve morao odgovarati. Jer ti kabeli su i danas u redu, trebali ih ostaviti, bar recimo da vire ispod zemlje iznad, pa recimo sutra staviti neku kutiju, nešto i tako. To je jedno pitanje. A drugo pitanje je plaža na Sokolani. Zanima me, hoće li se, gospođa Bosančić, i vi ste isto bili na licu mjesta, tako da ste upoznati s tom problematikom, hoće li se sanirati, znači ona voda, cijev s koje ide voda i u koju utječe kanalizacija. Jer ovo ljeto je bilo dosta oboljevanja naše dice, mještana, konkretno i moj kolega iz vojske, on je jedva preživio, glava mu je došla, napuvala se, pije antibiotike dugo, skoro je jedva preživio, jer mu je ušla bakterija u uho i tako dalje. Znači ovaj problem kanalizacije je velik, mi imamo slike, mislim ne treba sad donositi, ali mislim da mi vjerujete na riječ, jer imamo slike, tu izlazu i krpane mačke i pacovi i šta ja znam, svašta izlazi tu. Jel? Uglavnom izlazi kanalizacija, a Sučura se, ja mislim, jedan od rijetkih u Kaštelima koji nema svoju plažu, ne može se reći da ima, jer Gojača je Lučica, ajmo reći da je neka plaža i to je pitanje kakva će to biti plaža sutra ako idu oborinske vode i ako se tu spoje crne jame na to. To je veliko pitanje, ta mala plažica na Sokolani, evo vidimo, turisti su nam se vratili, dole se kupaju, mještani se dole kupaju i tako dalje, a izlazi kanalizacija, ne znamo što izlazi kanalizacija, nego mislim godinama ta voda već godinama nekontrolirana, to su ogromne količine vode koje uteče u more, mislim taj bačena voda. A zanima me kako ćete to sanirati, mi smo iznijeli jedan konkretan prijedlog, nije naišao na odobravanje od gospodina Čaglja koliko ja znam, mada to po meni je konkretan prijedlog, da se ta voda spoji na stari potok, jer ona je tu godinama išla, dok se sa vodovodom ne dogovori, dok vodovod ne da neko rješenje. Ali taj stari potok je godinama funkcionirao i to bi po meni bilo dobro rješenje za početak.
Molim vas samo pitanja, nastavite li malo kraće da ne treba pisati elaborat, pa je malo nezgodno da je god zapis. Evo još jedno vas sve pozdravljam. Što se tiče prvoga pitanja i radova tu na cesti Franje Tuđmana, pa evo, bilo je rasprave zadnji put, u međuvremenu smo mi kroz medije, mislim da ste i primijetili, prozvali tvrtku Point i ono jedino što mogu reći da će kroz desetak dana, ja vjerujem da ovaj put neće oni prevariti, završiti te radove, najavljeno je da će ići penali, tako da ovaj, stvari su tu takve kakve jesu. Što se tiče te struje, doista nisam upoznan s time, to bi trebao malo ispitati, istražiti, da li postoji nekakvi projekt o tome. Davno je to bilo, pa evo, moram malo se vratiti u povijest, pokušati istražiti. Što se tiče plaže Sokolana, naravno da ćemo urediti tu plažu kao što ćemo ovaj, urediti i sve ostale plaže i one se uređuju svaki put pred sezonu, a isto tako normalno imamo i nekakve planove za ovaj pripremanje projekata za plaže kao što smo najavljivali i za same parkove. A što se tiče toga dijela kanalizacije, odnosno dakle tu postoji jedan potok, to je u nadležnosti Hrvatskih voda. Idući tjedan ćemo imati sastanak sa Hrvatskim vodama i onda vas mogu možda malo detaljnije izvijestiti, ali svakako da ćemo raditi na tome da te kanalizacije ne bude ako je već ima. Eto ga. Sljedeći je gospodin Marin Šalov za pitanje. Pozdravljam sve prisutne. I moje pitanje upućujem pa gradonačelniku, pa onda ćemo vidjeti u principu koje je mjerodavnije za odgovoriti. Koliko se sjećam, još u prošlom sazivu gradskog vijeća, kad je bio gradonačelnik gospodin Udovičić, ovo gradsko vijeće je donio odluku o raspisivanju natječaja o dodjeli novih koncesija za taksi prijevoz. I moje pitanje glasi, prema mojim saznanjima, još praktički nikakva odluka nije donešena, povjerenstvo još nikakve koncesije nisu donešene, a to je prošlo već skoro i više od 4-5 mjeseci. Pa me interesira biti odgovor zašto to toliko traje, šta je s tim natječajem i kad će biti donesene odluke i date koncesije. Evo iz zadnjeg razgovora sa članom komisije gospodinom Sokolom obaviješten sam da će dakle to je ta, da će sad ajmo reći treći krug biti taj usmeni intervju sa kandidatima i nakon toga bi se trebale ovaj donijeti te koncesije. Zahvaljujemo. Sljedeće pitanje, uvaženi vijećnik Zoran Bonacin. Dobar dan, predsjedniče, zamjenici, gradonačelniče. Gospodine Berget, nema kamena, nema groblja, ima jedan prijedlog, ali dozvolite mi prije da pozdravim. Ja sam to tako i razumio. I drago mi da je tome tako. Gradonačelniče, zamjenici, kolegice, kolege, novinari, sve vas skupa pozdravljam. Ja imam jedan prijedlog. Ne želim prejudicirati stvari, ali da se makar u službama razmisli o tome. Evo, Bogu hvala, turizam nam je jako dobro krenija. Imamo čak po rubu kozjaka apartmane i bazene. Sve to lipo i 30-40% imamo i povišenja i dolazaka i noćenja i tako dalje. Odlično i drago mi da je tako. Međutim, mi smo donijeli odluku, imamo mjere gdje nećemo dozvoliti nekakve, ja bih rekao, teške građevinske radove u vrijeme sezone. Ali, moj prijatelj koji ima apartman kaže šta je s domaćim životinjama. Evo, ja kažem, neću producirati nikakvu odluku, ali da se razmisli o tome. Jer govore, nije baš lipo kad neko ko ne održava prostor gdje borave te domaće životinje, kad mu je pod prozorom apartmana. Je. Tako da, evo, malo razmislimo o tome. Sezona je tek do godine, ova je tek, pa još nije ni završila, ali evo, da malo razmislimo o tome, da donesemo nekakve odluke ili nekakve. Po sadašnjim mjerama je do Kaštelanske ceste, do Tuđmanove ceste nije dozvoljeno, priko toga je dozvoljeno. Kažem, apartmani su nam već gore u kozijaku. Evo, hvala vam lijepo. Zahvaljujemo Zoranu.
Marija će. Evo, hvala na pitanju. Znači, odluka o držanju domaćih životinja na području grada Kaštela je odavno spremna, ali vjerojatno vam je poznato, Zakon o komunalnom gospodarstvu se treba mijenjati, pa smo tu čekali malo sa nekim odlukama da bi prilagodili tom zakonu, ali u svakom slučaju ona je već spremna i ja se nadam na idućem gradskom vijeću ćemo raspravljati o držanju domaćih životinja na području grada Kaštela, gdje evo vi vijećnici možete promišljati na tu temu pa da donesemo jednu zaista kvalitetnu odluku. Hvala. Zahvaljujemo pročelnici. Gospodin Đaković je sljedeći. Pozdrav svima. Evo, prošli i pretprošli tjedan se u medijima pojavila jedna tema koja je onako dosta bi mogla biti bolna za ovaj grad. Radi se o provjeri srednjoškolskih diploma i ovih sveučilišnih diploma koje na temelju kojih su službenici i namještenici u gradskoj upravi zaposleni, pa je utvrđeno da jedan komunalni redar nema odgovarajuću srednjoškolsku diplomu iako radi na tom radnom mjestu već 20 godina. Radi se između ostalog, mislim, ja bih najradije postavio pitanje predsjedniku HDZ-a šta se to događa u gradskom odboru HDZ-a. Prije godinu, dvije dana smo imali osnovanu sumnju za jednog člana da je počinio kazneno djelo, isto što bilo, radilo se o nekakvom švercu oružjem, sad se radi o ovome. Dakle, dotični gospodin je predsjednik mjesne organizacije HDZ-a u Radunu, član je gradskog odbora HDZ-a, komunalni je redar, član je nadzornog odbora regionalnog centra za gospodarenje otpadom, član je nadzornog odbora županijskog Crvenog križa. Prema onome što smo doznali iz medija je samo to da je automatizmom njemu prestao radni odnos u gradu, pa me zanima koje će se daljnje radnje po tom događaju poduzimati, jer radi se ili o oštećenju gradskog proračuna. Zanima me koliko je diploma i svjedodžbi do sada provjereno, je li ovo jedina utvrđena nepravilnost i zanima me hoće li se provjeravati diplome i svjedodžbe djelatnika gradskih ustanova. Evo, zahvaljujem na pitanju. Evo, dakle, po naputku Ministarstva uprave, a po Zakonu o lokalnim službenicima i namještenicima, to smo, znači, svi gradovi i općine morali napraviti. Evo, sami ste rekli, dakle, po saznanju sam gospodinu komunalnom redaru morao uručiti otkaz. Obavijestio sam državno odvjetništvo i evo sad čekamo obavijest državnog odvjetništva. Do sada, evo sam je dala upravo pročelnica, znači od svih naših zaposlenika, samo malo, dakle za 84 službenika i 42 namještenika su vjerodostojne, dok za jednoga nije potvrđena vjerodostojnost. Dakle, sad je sve došlo, je li tako? 23 je još imao vraćati. Aha. Zaposlenih 127 je... Evo, bolje je pročelnica od mene zna. Dakle, još 22 su na čekanju. Dobit ćemo uskoro ove odgovore. Dakle, ovo je bila jedina neispravna diploma. A što se tiče javnih ustanova, oni ne podliježu Ministarstvu uprave, nego ovisno o nekim drugim ministarstvima, ali mi kao grad možemo pokrenuti. Hoćemo. Evo, hoćemo. To je bio moj prijedlog, hoćemo. Zahvaljujem gradonačelniku na odgovoru. Poštovanja vijećnica Marinka. Poštovani gradonačelniče, zamjeniče, predsjednik vijeća i kolege vijećnici.
Imam dva pitanja, idem od vašega, a to je, imam saznanje da je konačno došlo vrijeme da kemijska škola prelazi u kampus. To znači da će se osloboditi prostori, a u tome dijelu smo i mi malo sudjelovali, pa to je se malo dugovlačilo, kampus nije bio spreman, ali sad se, ja mislim da su veći dio preselio. Ja bih molila gradonačelnika, znam da ima jedan kontakt već, da se nekako dogovori i da taj prostor postane gradski prostor. Smjestimo tu službe, najprije onu nesretnu, moram reći nesretnu, policiju, koji narod, jedan dan se išla poslovnu kartu, ljudi moji, ono je grozota. Ajde uplati, di ću uplatit, možeš proći u grad Kaštela i možeš proći na poštu. Čovjek od 50, 60, 70 godina. Smistimo sve službe ovdje, dajte napor, napravimo to kako, šta, jer oni su preselili već tako, ja koliko imam saznanje, jer da su veliki dio preselili i oslobodili taj prostor. Molim vas, napravite nešto, smjestite sve službe, ne samo policiju. Imamo mi tu dosta službi koje se mogu naći na tome mjestu, a koje su, da kažem, našim jezikom naštrkane po cijelim Kaštelima. Druga stvar, gospodo, sad ću malo populistički. Mi danas svi govorimo o demografiji, svi govorimo o mortalitetu, natalitetu. A mi, neku večer, ja na televiziji, mogu vam reći da sam ostala zapanjena, gospođa ravnateljica gradske vrtića kaže 190 djece nije upisano. Zašto to pitanje i želim o tome da raspravljamo svi? Vi ne znate koliko je biti dobro biti gradonačelnik, zamjenik, kad vas niko ne vuče za rukav, daj mom to, piši mi dijete. Mi smo to prošli. Mene nikada niko nije zamolio, jer smo sve napravili tako da sva djeca budu upisana. Ja sam s nekim ljudima razgovarala vezano za vrtić. Znam da je to trošak, ali gospodo, ja sam napravila jednu malu simulaciju. Vi znate, imali smo onaj vrtić Đirlić, ja ga zovem Linić Đirlić, koji je zatvoren, koji je imao sve moguće ateste i koji prima, mislim, cirka 100 djece. On ima svoj trošak, ali čekajte, on ima i svoj prihod. Nemamo govoriti samo o trošku. Ako bi se 100 djece upisalo po 650 kuna, mislim da je sada, nemojte me loviti tačno, ne znam riječi, tu možda ide 8 rad djelatnika. A ja sam rekla, stavite to na kartu. 100 neopisani i 190, pa ovo nikada nije bilo Kaštelima. Vjerujte mi, ovo je dobro namjerna kritika. Ja želim pomoć da sutra, kaže, djeca se ne rađaju, pa svaki roditelj sluša ovu priču, pa čekajte, razmišlja o budućnosti. Ja ću reći o mojoj župi. Znate kakva je situacija? Evo, baš učio sa župnikom. 23 umrla, 21 kršten. Znate šta je to? A šta je ostalo dalje, ne znam. Molim? A čekaj, ali ja vam kažem situaciju koja stvarna je kod nas. I to su situacije da, recimo, roditelj kad vidi, ajme dicu, pa meni je došlo. Gradonačelnik zna. Pa znaju neki ljudi. Pa vi ne znate od kuda intervencije dolaze. Pa sve ga čekaj. Pa ne može to biti. Pa ne može biti na uštrb nečega, ajmo. Ajmo na uštrb nečega, dogovorimo se, otvorimo još jedan vrtić. Pa znate što znači 190 dice? Pa neke 50 dice koje ne treba pisati. Molim vas, pitanje da postavim. E pa pitanje, da li će se šta napraviti, i zato sve ga je malo populistički, da se taj broj smanji. Molim, dobra mi je namjera, dajmo, napravimo, kažemo, želimo djecu, da to su putevi da se rađaju djeca i da natalitet u Hrvatskoj ide. Zahvaljujem. Što se tiče kemijske škole, da, istina je da kemijska
škola seli na kampus. Imali smo s njima i jedan sastanak, pa i čak smo predvidjeli na zadnjem rebalansu jednu kapitalnu donaciju za njih. Trenutno je u pripremi, odnosno u završavanju ugovor između njih i nas, dakle to je sada gradsko vlasništvo. Prije dva tjedna smo organizirali sastanak sa svim institucijama sa područja grada, dakle od policije, Zavoda za zapošljavanje, Centra za socijalnu skrb, Mirovinskoga i sad, da nekoga ne preskočim, prijedlog je naš bio da sve institucije dođu tu, samo evo, čekamo njihovu suglasnost, poslali smo im nakon toga i pismo namjere. Ono što smo mi zamislili je da im damo nekakvi dugoročnije neko korištenje bez naknade, a da oni svi sudjeluju u sanaciji ovoga objekta. I evo, čekamo od njih povratne informacije. Doista prostora tu ima dosta. Mi smo čak zbrojili onako ugrubo da bi bilo tu i skoro do 4000 kvadrata zatvorenoga prostora i mislim da se tu doista može iskoristiti. Ono što nam nakon toga slijedi je normalno i povećanje parkinga. Moramo naći model i zato sigurno da bi građanima bilo puno lakše da su im sve institucije na jednom mjestu, a ne da moraju prebaciva se iz Sučurca u Stari i slično. Evo, sad čekamo odgovore njihove i doista svima nam je interes da to tako bude. Šta se tiče vrtića, iz mojih zadnjih razgovora sa ravnateljicom vrtića, evo kasnije će ona imati ovdje izvješće pa ćemo provjeriti, ta brojka nije mi je tako iznila, rekla mi je da je ostalo negdje između 30 i 40 neupisane djece. Vjerovatno u tom trenu su neka djeca koja su bila istovremeno i na popisu privatnog vrtića i gradskog vrtića. U nas se, hvala Bogu, dica rađaju, ne znam, u vas u Kaštel Starom, evo, nije baš, ali evo, u nas u Gomilici 55 rođeni, 25 umrli, trudimo se, ali svakako, zadnji put sam spomenio i evo sad ću opet spomenuti, možda malo ja sa govornice ovdje, ali doista bih volio po pitanju vrtića i nekih tema da sjednemo svi klubovi, ali evo kasnije možemo dogovoriti, ako je moguće da to već bude ovaj petak, ali da se ne pozivam sa govornice, svakako ćemo na tu temu i još neke morat sjesti. Zahvaljujemo na odgovoru. Gospodin vijećnik Jurica Škrapić se javio. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Moje pitanje je vezano za projekt od grada koji je lani pokrenut. Bio je jako dobar interes, božićni advent u Kaštelima, kućice na brcu u Kaštel Starom. Imam posljednjih dana nekoliko pitanja, mogućnost za ovu Božić 2017. Kakve su mogućnosti za najam kućice za zainteresiranih za raditi onu djelatnost koja je bila lani? Hvala na pitanju. Znači, prošle godine prvi put smo imali u našem gradu Božićni grad organiziran u Kaštel Starome i ove godine radimo aktivno na pripremama. Pozvali smo prošlogodišnje sudionike da nam opišu svoja iskustva i malo smo analizirali probleme i da ih što manje bude. Biće javni poziv i ko se javi na taj javni poziv, odradit ćemo i taj dio posla na vrijeme, tako da i ove godine imamo Božićni grad. Hvaljujemo pročelnici. Sljedeće pitanje je, se upisao vijećnik Goran Samačić. Neću. E, dobar dan svima, pozdravim gradonačelnika, zamjenike i predsjednika gradskog vijeća, sve ostale prisutne, dakle imam dva pitanja. Prvo je pitanje, dakle ponukan dosta upita građana. Zanima me da li postoji kakva kvalitna informacija ili nekakav rok, jer građani pitaju konkretno na Kaštel Stari kad bi se mogli spojiti na eko Kaštelanski zaljev. Jer su već počeli neugodni mirisi i to tako da ako možete, dakle, javno ili na stranicama ili nekako objaviti tako da građani znaju. Moje drugo pitanje je vezano za dječji vrtić Višnjica u Radunu. Odakle sam ja, moram priznati, taj vrtić super podaziv u djece i stvarno dobro se radi, koliko vidim kvalitetno jer sam u toj struci pa znam,
ali problem je što taj vrtić je zakinut sa opremom. Dakle, ljuljačke su oronule tobogani, tako da stvarno su djeca zakinuta što se tiče te opreme, pa ako je moguće malo poraditi na tome da se donira nekakva sprava ili nešto, tako da djeca mogu, jer 25 djece, čini mi se, tako da mali je dvor, ali eto, čisto da imaju, da ne da Bože se neko ozlijedi, neko padne, jer stvarno oronule su ti tobogani ljuljačke, pa ako se može malo uložiti u to. Eto, hvala lijepa. Hvala vam na pitanje, pročelnik će odgovor na prvi dio pitanja. A ovo drugo je bila sugestija više nego pitanje, pa ako nema Hvala lijepa. Znači, učestala su pitanja naših građana i drago mi je da ste postavili to pitanje. Kad će kanalizacija ovdje, kad će tamo, kad će ovamo, tako da svaki dan dobivam takva pitanja. Pa sam od odgovornih iz Eko agencije potražila odgovor na taj upit. Odgovor mi je pismeno stigao na način da se kaže sve ispod državne ceste pa do mora ide u svibnju iduće godine 2018. a sve iznad ceste ide u studenom 2019. iznad državne ceste. Pitala sam dinamički plan izgradnje, to jest volila bih znati kako planirati pojedine ulice i zbog asfaltiranja i zbog raznih drugih problema i pitanja. Kolegica je izvijestila da je dinamički plan izgradnje u tijeku i čim bude gotov da će mi ga poslati. Tako da je našim građanima u tom pravcu odgovaram. Ako pod pretpostavkom da javna nabava prođe po planu, jer znate i sami, svi bi mi želi da se to odigra što prije, a svi oni koji su radili u gradu vidjeli su kako se to odvija i da nažalost često ti projekti kasne, a ja bih zaista želila da to bude u svibnju iduće godine kako je napisano. Mogu vam to i osobno pokazati. Eto, hvala. Zahvaljujemo pročelnici. Sljedeći za postaviti pitanje je poštovani vijećnik Branimir Matjaca. Poštovane kolege vijećnici, zamjenici, gradonačelniče, predstavnici medija, srdačno pozdravljam, ovima danas dva prijedloga. Kako su danas djeca izgleda aktualna, onda ću ja postaviti prvi prijedlog, dakle vezano za osnovnu školu u Kaštelukšiću i zapadni dio, dakle ulice Put Svetog Lovre koji je ove godine zapravo u potpunosti dovršen. Imamo jedan prijedlog u koordinaciji sa školskim odborom, dakle sa predstavnicima roditeljskog vijeća, a to je, dakle, ulaz sa zapadne strane je postavljena uz, dakle, stepenište, postavljena rampa za osobe sa invaliditetom, što je u svakom slučaju pozitivno, međutim, nedostaje parkirno mjesto. Dakle, roditelji su detektirali, naime i predstavnici škole, da jedno parkirno mjesto bi itekako dobro došlo, znači na jednoj površini koja je ostavljena kao nekakva zemljana površina u pločniku, da se ta površina zamijeni sa jednim parkirnim mjestom koje bi bilo imalo oznaku, znači za osobe sa invaliditetom, kako bi roditelji stvarno djece koje dovode u školu imali mogućnost, dakle, stati sa strane, ali da nisu na samom kolniku i na taj način zaustavljaju promet, a naravno i u nekakvim situacijama koje uslijed vremenskih nepogoda bi itekako dobro došle. To je, dakle, prvi prijedlog. Drugi prijedlog vezano isto za taj dio, dakle, da se postavi jedna zaštitna ograda na samom pločniku kako bi se na neki način razgraničio pločnik od kolnika i na taj način povećala sigurnost djece koja izlaze iz škole. To je prvi prijedlog. Drugi prijedlog se tiče generalno turizma u Kaštelima. Evo, ove godine, hvala Bogu, imamo rezultate. Većina vijećnika koji se bave i sami turizmom osjećaju te rezultate i vidimo ukupan nekakav porast. Statistički pokazatelji pokazuju da imamo jednu sezonu koja je zapravo najbolja u novijoj povijesti Hrvatske države. I naravno, to sve skupa donosi radost, ali donosi i obavezu. Mislim da ovo gradsko vijeće već neko vrijeme nije sazvalo jednu tematsku sjednicu na temu turizma, međutim, moj prijedlog je, naravno, imali smo prethodne iskustva, da to uistinu bude jedna tematska sjednica, naravno, kroz jednu mjesec i po dva dana, kad se saberu ukupni rezultati turističkog prometa, sa predstavnicima turističke zajednice, ali da se ostavi dovoljno vremena zapravo svim našim gradskim vijećnicima da kanaliziraju sva ona potrebna pitanja koja će dobiti od ljudi koji se bave turizmom u Kaštelima u istinu sinergijski kako bi poboljšali, znači, sve one uvjete koji bi nam zapravo u sljedećoj već turističkoj sezoni omogućili bolji turistički promet, ali i zadovoljstvo gostiju koje je, naravno,
naravno prije svega i koje se vrednuje u svakoj kategoriji. Evo, promet imamo, ljude imamo, imamo isto tako i obavezu da tim ljudima koji nam dolaze u Kaštela i koja će evo, dolaziti u budućnosti, osiguramo što bolju uslugu i doživljaj. Pa evo, molim ovom prigodom predsjednika Gradskog vijeća da znači na vrijeme sazove i organizira tematsku sjednicu na temu turizma u Kaštelima i o tome obavijesti sve vijećnike, kako bi rekao sam, imali dovoljno vremena kanalizirati sva pitanja ljudi koji se bave turizmom u Kaštelima. Hvala. Evo, zahvaljujemo vijećniku Matijacu, on dao dva prijedloga, pa nema potrebe za nikakvim odgovorom. Gospodin Josip Berket je sljedeći sa pitanjima za gradsko vijeće. Dobro, zna se ko stavlja prijedlog i ko postavlja pitanja. To je, poštovane predsjedniče, poštovane gospođe zamjenice, poštovani gradonačelniče i vaše zamjenici, poštovane kolegice i kolege, poštovani gosti i mediji. Ja vas, pročelnici, nisam razumio, pa ako ćete ovo pitanje, imamo mi klub za 4 pitanja. Nemamo ga službeno, imamo ga... Vi službeno niste organizirali klub, pa u ime kluba ne možete postaviti. A ča to hoće reći da nismo služba? Ča to hoće reći? Takav je pravilni. Nisam vas... Ovo je onda prijedlog, pitanje. Ajde, molim vas, pročelnici, nisam vas dobro razumio. Dajte, molim vas, pisani odgovor. Za jezgru Kaštel Kambilovca, već smo o tom pričali, znači tamo je kopalo se normalno, dobro se kopalo 2 godine, 5 ispusta je kanalizacijskih u ispustima odvodnje. Na tome, molim vas neka odgovori ili eko ili vodovoj kanalizacija, koje je stanje toga, da li će se to mijenjati ili se radi o nespajanju građana. Pa onda, molim gradonačelnika, napravimo jednu odluku gdje se ljudi kažnjavaju po komunalnom redu za dobit uvjete za spoji se, a ne spoji se, kažnjivo. Prema tome, ne možemo pustiti na dobru volju. Vidite da od Lušića do iza palaca smrdi cijelo Lito. Vidite na mjestima da sad ne spominjem imena pa da vas ne ogadim, nećemo pridobiti samo o kanalizaciji govoriti. Ali ako je to razlog, onda ćemo onda neka gradska vijeća odluku u komunalnom redu gdje se kažnjavaju. E, to vas moram. E, sada pitanje... Molim. To je bilo prvi prijedlog. Ne, ovo je prijedlog sam. Ja molim gradonačelnika, sada ponovo ponavljam ka gospodin Čiček koji jednako vrijeme, kad ima šta pita, onda pita za rivu u starome. Ja vas molim, da zajedno napravimo sa Županijskom lučkom upravo da idemo do kraja dva projekta. Jedan je već toliko išao daleko da ima, čini mi se, već i dozvolu za izgradu u Kaštel Starom. To je luka otvorena za javni promet županijskog značaja, od čega će vanjski dio biti luka, a unutrašnji će biti korisnici sportsko ribolovno društvo, što je super, da ne propustimo šansu da grad napravi projekat gradske rive od tog projekta do hotela Čipiko. Na to je, pa se onda eventualno nastaviti i u Kaštel Štafilić, jer je prilika kad se nešto radi veliko, na to se nakačiti, kao što je bilo sekom, kao što je bilo sa vodovom i tako, da je prilika jedinstvena da se to napravi u Donja Kaštija. Ono što odmah možemo pokrenuti, a čini mi se da u Sučurcu bio jedan idejni projekat od firme Obala, da se isto to ponovi za Kaštel Sučurac. Da se traže u Županijske lučke uprave, koja je jedna od najvećih investitora u Županiji već nekoliko godina i pripremaju se za dalje, da uđe u program njihov, to je zahtjev Kaštela, pa ćemo ići po redu, ne možemo samo jedan put sve. Evo, Kaštel Sučurac je primjer da se napravi na isti način, možda čak, kako mi se čini, kopirati u većem dijelu onaj izgled lukobrana u Kaštel Sučurcu, luka otvorena za javni promet županijskog značaja, od kojeg će unutra biti i lučica za športsko ribolovno društvo, a da se na to nastavi onda uređena, proširena riva do Sokolane koja će ostati plaža. Evo može kad završi Jablić. I evo jedno pitanje za gospodina dogradonačelnika Benutića. Ajde, vidimo malo da vas dovedemo ovdje. Nemojte se bojati. Ja sam u medijima sam zapravo pročitao, sad smo bili gore u Vukovaru kad je bila ova regata, da ste vi, drago mi je da je grad predstavljao, da ste vi predstavljali grad u Dalju. Ne, u Vukovaru. Ali ste bili kod postavljanja spomen obilježja poginulim policajcima u Dalju. Ispričavam se, jer sam
piše u dalju. Eto, zato kažem, jer je, jer nije nevažno da je... Bivše zgrade MUP-a se postavlja spomenik poginulim braniteljima, policajcima u Vukovaru. U medijima izašlo u dalju. U medijima izašlo u dalju. Znači, sam se opitao zato. Evo, zahvaljujemo. I još jedno pitanje, meri me u bola. Ma dajte, molim vas, ajde. Mi imamo klub, samo šta je osnova klub. To ko da sa Hajduka pitaš, aj sa Hajduk, nisi se prijavio u prvu ligu. Pa valjda imamo klub za uvijek. Mi... Ne. Meri pita za jedinstveni poštanski broj grada. Ajte, molim vas. Ja pitan za svi. Pročujem sa Marija. Evo, gospodinu vijećniku, samo jedno kratko pojašnjenje. Znači, kada svi potrošači u ulicama gdje su suhi kolektori odvoje svoje fekalne priključke od oborinskih, tada u more neće istjecati prljava zagađena voda. Znači, sukladno zakonu o vodama, kazna je 5000 kuna i vodopravni inspektor mora kažnjavati takve naše potrošače. Inače, u tom pravcu razgovarali smo sa predstavnicima vodovode i kanalizacije i uspjeli smo riješiti ulicu Polinovac, a kad bude išla rekonstrukcija, riješimo je detaljno neke priključke koje nisu napravljeni do kraja. Takvih, nažalost, ulica još imamo, to je Karlovo, to je Don Ante Rubinjonija i tako dalje. Evo, ovim putem apeliramo na naše sugrađane da vode brigu kako bi imali manje zagađeno more. Znači, vodopravni inspektor je ovlašten po zakonu rješavati taj problem. A odgovoran je svome ministarstvu, odgovoran je... Može, evo, pitanje gradskog vijećnika, odnosno... Neka nam dođe na tako. Gradsko vijeće i izvijesti nas šta je poduzeo između dva gradskog vijeća. I tako svako gradsko vijeće. Vodopravni okay. Inspektor ne izvijesti gradsko vijeće. Hvala. O stanju. Ima li potrebno još što? Ima sam reći za... Evo, može. Za Rigu. Dakle, što se tiče Luke Kaštele Stari, geoistražni radovi su napravljeni i sad se ide u izradu glavnog projekta. Maksimalno ćemo to gurati. Izrađivač je normalno, odnosno nositelj projekta Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije. A što se tiče rive do Kule, odnosno do evo, hotela, kako ga već zvati Čipiko, na zadnjoj sjednici smo isto kroz rebalans predvidjeli sredstva i već su službe počele pripreme za taj projekt koji svakako treba izgurat. Poštanski broj, to isto na zajedničkom sastanku klubova, doista jako bitna tema. Evo, zahvaljujemo gradonačelniku. Riva Sučurac, isto dobili smo sredstva od županije, dokumentacija sad ide u pripremu. Evo ga, zahvaljujemo. Načelno je postalo još jedno pitanje gospodina Gotovca, on će jedno postaviti usmeno, a dva su došla pisana, pa evo ja ću kratko pročitati. Prvo je, molim da mi se dostavi popis obveznika plaćanja komunalnog doprinosa koji su oslobođeni plaćanja temeljem odluke o oslobađanju od plaćanja komunalnog doprinosa. To je bilo jedno pisano pitanje, pa se traži pisani odgovor. A drugo je, kada ćemo donijeti odluku o prometovanju turističkog vlakića kroz Kaštela, krajnji rok za donošenje iste je 31.12.2017. godine, kako bi isti mogao početi prometovati u turističkoj sezoni 2018. godine. Evo, to će biti pisani odgovori za traženje od odjela. Gospodin Gotovac ima sad jedno pitanje još za... Dobar dan, ja se sve skupo pozdravljam kolegice i kolega vježnice, gospodine gradonačelnike, dogradonačelnike, posebno javne medije, malo da budu ozbiljniji, da malo pišu naše probleme grada Kaštela, tako da što mi govorimo da građani grada Kaštela vidu da se nešto gura, da se nešto radi se. Pa ako nešto bude i loše, dobro, treba pisati jedno i drugo. Vječko pitanje, moje ministarstvo turizma objavilo javni poziv za uređenje plaža. Javni je poziv otvoren bio do 15. rujna 2017. godine. E, sad mene interesira, gospodine gradonačelniče, da li je grad Kaštela se javio na ovaj natječaj. Znači, 80% financira se koji se stava ministarstva turizma. Evo, zahvaljujemo vijećniku našem Ivanu. Vrlo brzo je bilo pitanje postavljeno, bit će odgovor. Naravno. Je, grad se prijavio. Prijavili smo projekt plaže Glavice u Kaštel Lukšiću. Isto tako prije nego smo predali dokumentaciju, bili smo na konzultacijama u Ministarstvu turizma kako bi provjerili da smo
dokumentaciju kvalitetno pripremili i evo, iz onih razgovora sa predstavnicima ministarstva uvjeren sam da ćemo dobiti sredstva od ministarstva. Evo ga. Zahvaljujemo na vijećničkim pitanjima i odgovorima. Sad prelazimo na točku 4, a to je prijedlog strategije kulturnog razvitka grada Kaštela. Izvjestiteljica je Ivana Katolić, pa evo ja molim da zauzme prostor pred... Pa možemo, ako ćemo održati prezentaciju, ne mogu samo izložiti ovako, meni je sve dobro. Evo, ako... Trebalo bi našem Ilku par minuta za složiti projekto. Molim vas, evo počinjemo nastavak sjednice. Tehnika je tu sve odrađena, pa možemo, evo dajmo riječ našoj gošći Ivani Katolić. Dobar dan svima. Pozdravljam vas u ime izrađivača, znači tvrtke Urbanex, i moram priznati da sam vrlo zadovoljna da danas možemo predstaviti jedan ovako cjeloviti i opsežan dokument. Naše područje djelovanja je inače u izradi strateških dokumenata i posebno sam zadovoljna da radimo jedan ovako sektorski dokument koji je vezan za kulturni razvitak grada Kaštela. Zašto je uopće ovakav tip dokumenta bitan? Osim, naravno, što strateški dokumenti služe za planirano usmjeravanje razvoja, on je ključan i za mogućnosti financiranja iz EU fondova. Grad Kaštela je već sad na jako dobrom putu, znači projekt koji je i financiran iz specifičnog cilja 6C1 je već u odmaklom procesu, prijavit će se i na grupu aktivnosti B, i u tom kontekstu je zaista važno i sve modele revitalizacije baštine, ali isto tako i ostale modele kulturnog razvoja na neki način imati popisane i pokrivene s jednom krovnom strategijom. Proces, znači samo strukturu strategije upoznati se, radi se o vrlo opsežnom dokumentu na kojem je radila grupa stručnjaka, i što je najbitnije, ja bih stvarno zahvalila gradu na suradnji i svim informacijama koje su pruženi, kao i platformi komunikacije sa različitim dionicima. Naime, struktura izrade ove strategije, za razliku od nekih drugih planskih dokumenata, nije zakonom definirani okvir. I zapravo je bila dobra volja nas kao izrađivača, ali i nositelja izrade grada, da napravi jednu široku participativnu platformu. Znači, uključen je vrlo veliki broj dionika, kako iz javnog, tako i iz civilnog sektora, koristeći participativnu metodologiju fokus grupa. Znači, potrošilo se i dosta vremena i pažnje da se poslušaju sve potrebe različitih dionika sa područja grada, da se uopće identificiraju ti dionici i da se s njima aktivno komunicira. Zatim, priređen je javni uvid. Strategija je bila, znači, na javnom komentiranju, svi su mogli dati svoje primjedbe u procesu javnog uvida. To je isto stvar koja nije definirana kao zakonska obaveza. Recimo, u prostorno-planskim dokumentima imate zakonsku obavezu javnog izlaganja i javnog uvida. Ovakav tip dokumenata se najčešće izrađuje zapravo bez tog javnog uvida. Međutim, ovdje je princip bio drugačiji i stvarno sam sretna da smo slijedili europske smjernice izrade kulturnih strategija koje predviđaju zapravo i proceduru javnog uvida. I u tom kontekstu, znači, napredovalo se sa izradom strategije, korigirana je sa različitim komentarima, primjedbama, sugestijama, i izrađen je strateški okvir koji je zapravo suština samog strateškog dokumenta, koji je u ovom slučaju prilično opsežan i cjelovit i kroz koji ćemo proći pri kraju ove prezentacije. Znači, zaključci analize stanja su zapravo zasnovani na tome da kultura nije samo baština, znači vrlo bitan aspekt razvoja kulture na području grada Kaštela je postojanje vrlo vrijedne baštine. Međutim,
Ono što je ključno je svakako da kulturu treba shvaćati kao aktivan proces i upravo potencijali koji se otvaraju zbog toga što se Kaštela nalaze u okviru urbane aglomeracije Split i što su otvoreni novi mehanizmi Europske unije putem integriranih teritorijalnih ulaganja, možemo promišljati i o drugačijem razvoju kulture, znači o razvoju kulturne industrije i mogućnostima financiranja koji su vezani i za taj segment. Ono što je zaista bitno je da trenutačno postoji jedna solidna i dobra resursna osnova. Mi smo napravili komparativnu analizu znači situacije na području Kaštela s obzirom na broj stanovnika i prosjeke u ostalim, kako hrvatskim, tako i drugim europskim gradovima i zaista trenutačno postoji dobra resursna osnova. Ono što je potrebno je dati određenu platformu, koncentraciju za razvoj različitih tipova djelatnosti i pružiti know-how, znači neki tip znanja kako mogu povući i druge izvore financiranja, a ne samo nacionalne fondove, što je recimo velikom broju dionika za sad relativno nepoznato. Obrađena je i tema kulturnog turizma koja je izravno povezana i sa već postojećim evropskim projektom, znači Perpetuumom baštine i sukladno kojem se znači strategija razvoja Kaštela zapravo treba dodirnuti i sa Europom 2020 i sa mogućnostima financiranja grupe aktivnosti B. Dakle, nije napisan dokument koji je mrtvo slovo na papiru, koji na kraju završava u nekakvoj ladici, već dokument koji je promišljen u kontekstu što se u ovoj financijskoj perspektivi zaista može odigrati na području Kaštela i koja su ta sredstva na koja Kaštela mogu računati, a da nisu samo gradski, županijski ili nacionalni proračun koji je sve slabiji. U tom kontekstu mislim da je stvarno odrađen dobar i veliki posao. Ono što je zapravo bitno je da ove generičke vizije koje postoje u svim strateškim dokumentima i koje na prvi pogled djeluju vrlo opsežno, gusto, bogato, budu razvijene u nešto što su praktični razvojni ciljevi. I mi smo tu razvili tri cilja zajedno sa naručiteljem koji su ciljevi koji svaki promatra određeni segment ovisno o, ponovno govorim, smjernicama Europa 2020, resursnoj osnovi koja postoji na području samih Kaštela i mogućnostima razvoja onog tipa aktivnosti koji će u konačnici imati jasan izvor financiranja. Tako da je prvi cilj poticanje dostupnog i uključivog kulturnog stvaralaštva i tu smo se vezali na kulturne i kreativne industrije, na mogućnosti financiranja poduzetničke potporne infrastrukture u tom sektoru, na participativno upravljanje kulturnom baštinom i razvoj same kulturne infrastrukture. I treći je cilj integrirani razvoj institucionalnog i izvan institucionalnog sektora, znači velikog broja udruga koje već postoji na području grada Kaštela zajedno sa institucionalnim sektorom koji djeluje i koji je aktivan u svojim komponentama. S obzirom da ste svi dobili materijale, a da je vrijeme, vjerujem, ograničeno i potrošili smo vam ga evo, i na tehničke detalje, nećemo prolaziti kroz sve aktivnosti, već ću samo naglasiti prioritete, to je znači ovo crveno, razvoj umjetničkog i kulturnog stvaralaštva, unapređenje mobilnosti i suradnje između aktera u kulturi, te razvoj kulturnog poduzetništva i kreativnih industrija. Ono što je bitno za samo područje Kaštela i što smo stvarno identificirali kao veliku prednost je ta činjenica da ste zaista blizu obrazovnih ustanova koje vam mogu osigurati vrlo visoki kadar za razvoj tog sektora djelatnosti. U benchmarkingu koji je napravljen vrlo temeljito i opsežno, uspoređeni ste sa drugim primjerima dobrih praksi na razini Europske unije, država članica koji su već povukli sredstva za razvoj tog tipa djelatnosti, koji su napravili različite tipove urbane obnove, koji su nekakav identitet grada koji je primarno bio vezan za klasični industrijski razvoj, uspjeli reinterpretirati u smjeru kulturnog stvaralaštva i kreativnih industrija. Što se tiče kulturne baštine, vama je tu situacija po mom mišljenju izvrsna, znači osim što imate rijetko dobro dokumentiranu kulturnu baštinu, sad imate i projekt koji vam daje dobru startnu poziciju da se svi ti infrastrukturni zahvati koji su planirani i dese i također da se razvije ta sinergija sa kulturnim turizmom.
dok je evo treći cilj integrirani razvoj izvan institucionalnog i institucionalnog sektora zapravo najviše trenutačno baziran na potencijalu. Tu smo gledali modele koji postoje u drugim sredinama, neki sretni i neki manje sretni primjeri, navodili smo i dobre i loše strane takvog tipa razvoja. To je nešto što će se snažno financirati već u ovoj financijskoj perspektivi iz Europskog socijalnog fonda i što zapravo vama daje mogućnost razvoja jedne integrirane platforme putem modela društvenih centara. Dakle, evo, nadam se da sam bila dovoljno kratka. Ono što je bitno i što bih stvarno rekla zaključno za kompletnu strategiju je da naš princip rada i stvarno s druge strane smo imali partnera koji je to promatrao na isti način je takav da strategija nikad ne smije biti sama sebi svrhom, već da strategija mora biti realna. U ovom slučaju može biti ambiciozna jer mi više nikad nećemo imati na raspolaganju ova sredstva koja imamo sad do 2020. Dovoljno ste rano počeli, znači imate već jedan veliki opsežni infrastrukturni projekt koji je dobar, koji je dobiven i zapravo ako nastavite na taj način aktivno prijavljivati i povlačiti sredstva, sve stvari koje na prvi pogled izvuče ambiciozno imaju svoj realan izvor financiranja. Eto, toliko, hvala. Evo, zahvaljujemo našoj izvjestiteljici i predstavniku izrađivača. Mislim da je bila kratka i zgrovita i načelno ono što je najvažnije izvučeno iz strategije, to je ovdje stavljeno evo, pred vijećnike, pa sad ako ima još eventualnih pitanja, otvaram raspravu. Gospodin Juro. Imam samo jednu malu, kratku primjedbu. Naime, točka 7, komentari. To je bila primjedba udruge Bijači koja nije usvojena. Naime, radi se o benzijevoj kuli u Kaštelcu Čurcu. Udruga Bijača je podnijela prigovor u komentarima da je to u biti benzijeva kula, a ne gvaldijeva kula. Jer mislim, činjenice trebaju vrijediti isto bilo za političare ili struku svejedno. Tako da nije uvažena zbog toga što je navodno u prostornim planovima stoji Gvaldijeva. Pa bi ja molio i grad, odnosno gradsku upravu da se nešto tu napravi, znači da se to izmijeni, jer to je činjenica. To nije Gvaldijeva kula, nego Benzijeva kula. Samo toliko. Ja bih iskoristila priliku da stvarno zahvalim Bijačima koji su bili vrlo, vrlo aktivni u procesu izrade strategije, koji su iščitali i dali niz primjedbi. Slažem se sa ovom vašom primjedbom iz jednostavnog razloga što mi moramo metodološki se držati jednog izvora podataka. Tako da u ovom slučaju smo odabrali prostorno-plansku dokumentaciju i držali smo se konzistentno. A ima više mjesta na kojima znači sam registar zaštićenih kulturnih dobara i prostorno-planska dokumentacija se ponekad sudaraju. Evo, to je jednostavno... Da, to je... U budućnosti, znači kako se ispravi prostorno-planska, mi ćemo to ispraviti u samoj strategiji. A zahvaljujem vam stvarno na svim primjedbama i suradnji. Zahvaljujemo. Evo, uputite sa mjeseca. Pozdravljam sve. Znači, samo jedna mala sitnica, na 48. stranici stoji župna crkva Svetog Mihovila i Martina. Mislim da trebate dodati i Svetog Martina. Znači, da ne bude neki Martin, ne smeta i na, sad ne znam koja je stranica, u analizi stanja piše Šučurac umjesto Šučurac. Sad... Evo, vi ste dosta i tijek i nije. Hoće, evo tu sam. Treba na to pismeno koliko u redu. Evo, zahvaljujemo na konstruktivnim primjedbama. Ima li još eventualno neko nešto dodati? Ako nema, onda zaključujemo ovu raspravu, zahvaljujemo našim gostima i stavljamo ovo na glasovanje. Tko je za ovakav prijedlog strategije? Ima li tko protiv? Suzdržan? Nema, znači zaključujemo da je jednoglasno usvojena strategija. Evo, zahvaljujem još jednom izrađivačima. Tu nema reda izvješća ustanova grada Kaštela, pa pozdravljam sve nazočne ravnatelja koji su došli na gradsko vijeće da nam predoče svoja izvješća.
a mi ćemo nastaviti biti kratki u pitanjima, kao što će oni biti isto tako koncizni jasni svojim izlaganjima. Evo prvi za izlaganje je gospodin Šuta, izvješće o muzeju rada Muzeja grada Kaštela. Evo, samo trenutno. Ako ste ovo... Dobro, ne date se smeta, samo ga bio je u studiju i sve. Evo, mogu ja. Može. Evo, dobar dan svima. Evo, rekli smo da budem malo poduži, da detaljno sve obrazložim, pa će biti. Znači, tijekom 2016. godine imali smo dosta aktivnosti, dosta izložbi, ali bi ja prije svega, evo, što se tiče izložbene djelatnosti, jest godišnja nagrada Hrvatskog muzejskog društva, koju je muzej, odnosno naša kustosica Sanja Calija, dobila za izložbu Kaštelansko tradicijsko ruho, koja je od strane Hrvatskog muzejskog društva dobila nagradu u kategoriji za provedeni istraživački rad koji je rezultirao izložbom. Tu smo izložbu primili u Mimari u Zagrebu i to je evo, nešto s čime se stvarno možemo pohvaliti. Nažalost, ta izložba nije bila u Kaštelima, nemamo adekvatan prostor da je izložimo ovdje, ali je bila stala u Splitu nekoliko mjeseci. Dosta ljudi iz Kaštela je išlo u Split je vidjeti. Od ostalih izložbi ja bih izdvojio izložbu akvizicije Muzeja grada obitelj Šulavi, izložba maketa kaštelanskih utvrda autora Zorana Perana, izložba nakita Feđarona Vučića i Jasmine Kos, izložba kulturni krajolici Kaštela 1916. do 2016. i izložba prapovijest Kozjaka, koju smo početkom 2016. godine otvorili u Kaštelcu i Čurcu. Također smo imali izložbe Crna šuma, autora ovoga poznatog fotografa Damira Hojke i slikara Marina Bavučića. Osim izložbene djelatnosti imamo dosta bogatu edukativnu djelatnost. Radionice su bile u okviru akcije Hrvatskog muzejskog društva Klik na kulturni krajolik, u okviru koje smo imali radionice Klikajmo na brdo Kozjaka, gdje smo učenike iz srednje škole Braće Radić izveli na Malačku i šetali su zajedno s nama do Birnja. To je bila dosta ovako uspješna radionica. Osim toga su održane i edukativne radionice Marin Studin simultani kodovi, prapovijest Kozjaka i Branko Ružić slike i skulpture. Također smo proširili stari postav muzeja u sjevernom krilu dvorca, gdje smo proširili arheološki postav sa novim eksponatima iz Sikula i napravili smo novu maketu mujne pećine. U atriju Kaštela smo postavili restauriranu kočiju. Također smo imali i arheološka istraživanja na Resniku. Od Ministarstva kulture smo dobili 80.000 kuna i nastavili smo, znači, naša sustavna istraživanja. Istraživali smo još nekoliko terena koji nisu bili velikog opsega, ali ja bih još na kraju izdvojio ovaj projekt Perpetuum baštine, u kojem je muzej kao partner grada dobio sredstvo u iznosu 1.080.000 kuna i u okviru projekta planirana je realizacija projektne dokumentacije za novi stalni postav koji bi se osuvremenio u okviru Kaštela Vituri, i to naglašavam, u okviru čitavog Kaštela Vituri. Mislim da to je jedna stvarno prilika da krenemo jednim smjerom u kojem muzej će dobiti zasluženo mjesto u kulturi Kaštela što se tiče prostora i uvjeta za rada i namicanja sredstava za rad muzeja. Evo, što se tiče još prihoda, evo, ima graf jedan, fajnije graf, nego, znači, rastu na prihodi, ali još uvijek je to sve nedovoljno. 2014. je bilo 30.000 kuna, 2015.
2014. 3000 kuna, 2015. 61.742 kune i 2016. 89.000 kuna, ali to je još uvijek nedovoljno. Ja mislim da novi stalni postav, ako to bude išlo kako, jer to ne možemo mi sami u muzeju rješavati probleme prostora u Kaštelu Vituri, kad bi se riješili problemi prostora i kad bi taj imali konsenzus svih dionika, mislim da i muzej ima svijetlu budućnost. Hvala. Evo, zahvaljujemo našem ravnatelju, gospodinu Šuti, pa otvaramo raspravu o izvješću rada Muzeja grada Kaštela. Imali pitanja? Ako nema, onda zaključujem raspravu i stavljam ovo na glasovanje. Tko je za ovako izvješće? Ima li tko protiv, suzdržan? Nema, znači jednoglasno je usvojeno izvješće. Sljedeća točka, izvješće o radu gradske knjižnice grada Kaštela, godišnji financijski izvještaj. Pa evo, molimo ravnateljicu da u par crta izloži glavne elemente rada gradske knjižnice. Evo, dobar dan svima, pozdravljam sve nazočne, predsjednika gradskog vijeća, zamjenike, gradonačelnika, zamjenike, gradske vijećnike, predstavnike medije. Ispričavam se, grlo mi je malo, valjda puno govori. Ovako, 2016. godini u gradsku knjižnicu Kaštela bilo je učlanjeno 7524 evidentiranih korisnika. Stalno je prisutan trend rasta upisanih. Članovi su ostvarili 52626 posjeta knjižnici. Znači, stalno dolazi do porasta članstva zbog promocije aktivnosti, zbog brojnih promotivnih akcija, različitih događanja i natječaja za sve uzraste. Došlo je do porasta posudbe građe, 116.900 posudbi izvan knjižnice i 1058 posudbi za rad u knjižnici. Kao što znate, gradska knjižnica je organizirana tako da imamo 6 odjela, znači skoro u svakome Kaštelu. Sveukupni knjižnični fond broji 68.123.000 svezaka knjižnične građe, 458 jedinica AV građe, imamo igračke i društvene igre. Tu su časopisi, čitaonice. Imamo stalni problem sa prostorom, zato što eto, nedovoljan je. Odjeli su postali premaleni za taj broj knjiga koje imamo i za odvijanje aktivnosti. I kao što znate, knjižnica mora stalno, ili kad organiziramo neke veća događanja, moramo ići ili u dvorac Vituri ili u muzejski prostor Podvori. Ali dobro, suradnja je izvrsna sa gradskim muzejem i sa svim gradskim institucijama i sa gradom, tako da je to, nema problema. Još evo mogu spomenuti kulturno-promidžbene aktivnosti gradske knjižnice. Lani su se odvijale s posredišnjom temom, čitamo i raspravljamo zajedno. Kao što znate, evo i vi, većina nazočnih dolazi na ta događanja gradske knjižnice. Znate da imamo veća događanja kao ova večer Kaštelanski glend i batudi krajem kolovoza, stalne književne promocije književnih dijela. Uključili smo se i u dane frankofonije i dane francuske kulture. Tu je mjesec hrvatske knjige, dan knjižnica, dječji tjedan, čitaj mi akcija, čitajmo naglas, adventska i božićna priča, Uskrs u gradskoj knjižnici, natječaj koji je poznat širom Hrvatske, Kaštelanske štorije, tiskanje i zbornik, nakon što je natječaj proveden dva puta, sad ćemo tiskati i treći zbornik. Eto, znači, sudjelom u noći muzeja, noć knjige, radionice stalne, daruj slikovnicu, razne akcije, organiziramo stalne promotivne akcije kako bi se naši sugrađani mogli upisati po promotivnoj akciji po 45 kuna umjesto po 90. Eto, u biti imate sve ovdje napisano u izvještaju koje, evo, kaže moja kolegica, da je temeljito napisano, ja volim pisat, pa eto. Promocija, marketing, odnosi s javnošću, to stalno trudimo se, pokroviteljstva i donacije. Imamo suradnju sa nakladničkim kućama koje nam doniraju knjige koje podijelimo djeci povodom natječaja. Potrebno je poraditi na obogaćivanju nedavno organiziranih zbirki, multimedije, strane knjige. Radimo na prikupljanju knjiga za zavičajnu zbirku. I tako, evo, trudimo se gradsku knjižnicu Kaštela pretvoriti u dnevni boravak grada Kaštela, kojega Kaštelani rado dolaze, a evo mislim da radimo dosta na tome i da se krećemo prema tome cilju uspješno.
Evo, ali imate pitanja? Zahvaljujemo ravnateljici. Evo, otvaramo raspravu, gospodine. Molim? E, pa ako nije on, dica su. Molim vas, ili žena, ne možemo iz klupa, dajmo evo, gospodin liječnik, ima pitanje, pa ćemo... Na stranici 13, sudjelovanje na natječajima odobrenim sredstvima, sad ne znam da vas ovo potkrala greška, ovo izvještaj za 2016. godinu, tako? A onda ovdje navodite da je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske gradskoj knjižnici Kaštela u 2015. godini odobrilo sredstva. 16. Znači, greška je, nije krivi podatak, nego je greška u godini. Da, 106 kuna za knjižničnu djelatnost i 5000 kuna za kulturne manifestacije. Evo, greška. Hvaljujem na odgovor, gospodin Jurlin. Evo neka gospodin Jurlin pa što navidi. Evo samo jedno kratko pitanje. Mještane Sućurca samo zanima, ovaj, može li doći uskoro do reizdanja sućuračke monografije? Duška, kečka ima. Čega? Dobro, sućuračka monografija, to je ona sa narančastom. A ja ću morat porazgovarat sa... Ne znam, sa gospodinom Kečkem, da mora vidjeti koje su dijelova u izdanju. To je bilo prije koliko, kad sam ja bila pitan. Dobro, raspitat ću se pa ću odgovoriti. Možda. Mislim, u svakom slučaju, Renato se mora pohvaliti, jer tako bogatstvo programa je začudljivo. Ali mene nešto interesira, Renata, recite mi, nisam našla podatak. Da li se u Kaštelima čitalačka publika povećava, da li stagnira ili se smanjuje? To me interesira. Ljudi koji su... Jasno, eto tako. Da li smo malo se podigli u... Je, piše vam, znači članstvo sam našla. Molim vas na mikrofon odgovarajte i pitajte, jer naprimjer, nema posljedna zabilježena na timca. 2012. godine u knjižnicu je bilo učlanjeno 1512 članova, a evo 2016. 761 član više. Znači, stalno se povećava trend upisa, a s tim i trend čitalačke publike i trend ljudi koji dolaze u knjižnicu, koji snajmuju knjige. Znači, stalno i tu je najviše novoupisanih članova, pripada kategorijama djeca i odrasli, a posudba, znači, napisala sam, došlo je do porasta posudbe građe, znači 116.884.000 posudbi izvan knjižnice. Znači, to je broj jedinica knjižnične građe koji je posuđen za izvan knjižnice. I evo, ja mislim da sam još negdje napisala posjet. Posjet 500, koliko mi je ono. Ne znam, nekje mi je napisano. Koliko je ljudi posjetilo knjižnicu, znači, evo, ne mogu sad naći, ali ja mislim oko 55.000 posjeta, točno. Imamo to ZAKI program koji je vodi evidenciju baš o svim posjetama knjižnice. Prisutan je trend rasta. Zahvaljujemo na odgovoru, ima li još pitanja? Ako nema, stavljamo na glasovanje ovo izvješće, tko je za ovako izvješće. Ima li tko protiv, suzdržan? Nema, znači jednoglasno usvojeno izvješće. Zahvaljujemo ravnateljici. Točka 7, izvješće o radu dječjeg vrtića, pa molimo ravnateljicu, gospođu Vučicu, da evo, kratko izloži događanja protekle godine u našem vrtiću. Kratko, da ne može biti kraće. Dobar dan, poštovanje, evo, gospodin predsjedniče, gospodin gradonačelnik, dragi vijećnici, vijećnice i obrnuto, drago mi je da neka viroza vlada, pa očito da djeca to dobro prenose i na nas. Yes, ok, hvala. Dobro. Nadam se da ste u svojim materijalima svi dobili izvješće za pedagošku godinu. Za razliku od mojih kolega, mi imamo pedagošku godinu, 15. i 16. Meni kad pričamo 15. i 16. čini se tako daleko, jer smo već prošli i 16. i 17. Tako da imamo i plan za 18. Tako da malo teže vratiti se u ovo, ali ok, sve u redu. Svi ste pročitali, vidjeli ste znači izvješće, što se radilo, u kojem smjeru idu dječji vrtići.
kakva je struktura zaposlenih, što se događalo, tako da ja ne bih posebno pričala o tome, nego bi radije saslušala vaša pitanja, ukoliko ih ima, i pokušala odgovoriti koliko sam u mogućnosti, znači, na sva vaša postavljena pitanja. Evo, zahvaljujemo ravnateljici na kratkom izlaganju. Otvaram raspravu o izvješću u vrtićima. Uslušala. Jedno pitanje za vas. A mislim da je ovo sad već zadnje vrijeme dugo aktualna tema, inače u cijeloj Hrvatskoj. Vidim ovdje da ste u ovom planu rada odgojiteljskog vijeća u četvrtom mjesecu imali temu cijepljenje djece i epidemiološka situacija u Hrvatskoj. Interesira me podatak, da li vi imate možda evidenciju ili podatak koliko djece nije cijepljeno u našim vrtićima, ali su roditelji odbili cijepiti i šta se onda iza svega toga biti poduzimalo, jel? Radimo se to. Hvala. Ovako, za 2015. i 2016. smo imali necijepljene 6 djece u dječjem vrtiću Kaštela, s tim da to roditelji nisu htjeli cijepiti. Znači, oni nisu htjeli i imali smo jedan manji broj, negdje oko 7 djece, koji su zbog zdravstvenih razloga nisu bili cijepljeni. Mi smo tu djecu upisali jer tada još nismo imali naputak od ministarstva, jer sve se to lomi preko nas, umjesto da gore oni koji sjede u Ministarstvu zdravstva lijepo naprave točno što trebamo napraviti, kako trebamo napraviti i da daju točne upute. Najlakše je spustiti dole na, ja kažem, predškolu i školu, i onda da se mi s roditeljima tu pokušavamo nagoditi da li treba ili ne. Mi smo ovu godinu prije upisa dobili upute, da takva, vidjeli ste u medijima, da djeca koja nisu cijepljena, izričito koju roditelji ne žele cijepiti, da ne mogu ući u dječji vrtić. I mi smo ovu godinu to ispoštivali. Bilo je neugodnosti, roditelji normalno negoduju, jer to je njihovo pravo, to su njihova djeca, radi se o zdravlju njihove djece. Ako oni imaju neke spoznaje i uvjerenja da to šteti njihovom djetetu ili će izazvati neku reakciju, ljudi moji, stavimo se svi u taj položaj. Ako oni kažu da je od 1 000 000 djece jedno, ako je to moje, to je moje. Prema tome, vrlo teško je tu biti sudac i nešto reći, ali mi smo morali provesti uredbu, znači jednostavno ovu godinu, bez liječničke potvrde niko nije mogao ući, bez toga da pedijatar nije napisao zašto dijete nije procijepljeno, isto tako. Iako, kažem, imamo problem i sa pedijatrima, ih nema, tako gospođa koja je bila pedijatar i otišla u mirovinu, nema zamjenu, i mi imamo sad problem djece koja su usvojena i ne mogu ući u vrtić zato što ne mogu dobiti liječničku potvrdu. To nije na nama, uistinu se borimo, pokušavamo razumjeti roditelje, ali jednostavno ne možemo protiv takvih naredbi i natuknuti. Zahvaljujemo na odgovoru. Ima li još pitanja? Ako nema, zaključujemo raspravu, zahvaljujemo ravnateljici i stavljamo ovo izvješće na glasovanje. Tko je za ovako izvješće? Ja. Ima li tko protiv? Suzdržan? Zaključujemo da je jednoglasno usvojeno. Hvala lijepa. Točka 8. Izvješće o radu javne ustanove Športski objekti grada Kaštela. Evo, pozdravljamo ravnatelja. Dobar dan, evo ja vas sve skupa pozdravljam. Materijali su vam bili u dnevnom redu, mislim da je izlažen, imali potrebe ili ste voljni postaviti koje pitanje. Odluka upravnog vijeća o prihvaćanju je u prilogu. Evo, ravnatelj, je to par kratkih rečenica. Mogu ja ako treba, oni. Ako ima pitanja, evo gospodin Šarov. Ja sam se postavio kao i lani, nije bilo ovih primjedbi. Činjenica, u materijalima ste dobili termine, vidite da dvorana u Kaštel starome u prvom i drugom dijelu 2016. su termini isti, a u Kaštel Sučurcu ima malih odstupanja. Iz toga vidite ko su korisnici same dvorane. Dvorana upravlja, odnosno ustanova upravlja sa
dvije dvorane odlukom gradskog vijeća, to je dvorana u Kaštel Starome uz određene uvjete, a u Kaštel Sučurce na raspolaganju cijeli dan. Financijski prihodi ustanove, vidite da su trebali biti 1.500.000 kuna, 1.558.000 kuna, da se potrošilo 1.385.000 kuna. Po odlukama gradskog vijeća sa 1.211.000 kuna ustanova pomaže sportske klubove. Znači, to je mimo ono što zajednica sportskih udruga daje određena sredstva. Po odluci gradskog vijeća su ovaj prostori, treninzi i utakmice bez naknade i sa 1.200.000 kuna se pomažu klubovi. U ustanovi je zaposleno 10 ljudi, a ima još po sistematizaciji 13 radnih mjesta. I sad, ako vas još zanima, mislim, da vidite na gdje su ova financijski prihodi, da je, znači, izvršenje na ovo, odnosno da je 1.385.143 kune da je potrošeno, a bilo je planirano 1.558.000 kuna. Vlastiti prihodi su 108.000 kuna, to su od pružanja usluga, i iz ovoga prihodi iz grada 1.276.329. Znači, potrošilo se manje nego što se planiralo. Dvorana je, mislim, puna, mislim, termini su, vidite koliko je to sati, to je skoro 5000 sati na nivou godine. I 285 utakmica se odigra u cirka 6 mjeseci, znači 40 utakmica mjesečno. Znači, to je vikend jedan dan, na primjer, subota, nedjelja, puta, to je 16 dana, znači skoro 4 utakmice se odigra svaki dan, 3. Evo, planira se jedan od većih zahvata dvorana u Kaštel Starome se krpa 2019. da se krov, odnosno, popravi, odnosno, poviše onog krova da se stavi izolacija, to je najbezbolnije, neće dvorana biti u zastoju, i da se stavu novi limov. To je cirka oko 600.000 kuna. Evo, zahvaljujemo ravnatelju na ovom kratkom i jasnom izvješću i na uštedama. Otvaramo raspravu, gospodin Šalov se bio. Ja ću opet možda, možda opet samo tehnička greška, ali kad čitam izvještaj, da nastavim čitati detaljno u principu ono što, pa baš sad ovaj izvještaj koji ste vi u biti spominjali, izvještaj o izvršenju financijskog plana, pa ste sad pročitali koji su vam prihodi od poslovanja, onda ste čitali da su vam prihodi od prodaje proizvoda i roba, te pružanje usluga, tako, ali ste napisali praktički po meni dupli iznos. Znači, prihodi od prodaje proizvoda, roba te pružanja usluga 108.000 kuna. I onda je ovdje indeks 102,65. Jer je 106 bilo prije. Tako je, ali onda ispod dole prihodi od pruženih usluga vam je isti ovaj iznos. To je program takvi. Ali vam je indeks 107 zarez nešto. Znači, ova je brojka netočna, nije indeks. Ne, 108 je isto. Ne. 108. Isto je, samo kako je to možda kad je tipkalo, isto je to. 108, ali to je greška, mislim, tu je jednostavno tako konta su. I da ovaj pa poslije se razrađuje na to financijski sad, ali isto je to. Sad kako se to, vi ste vidjeli taj detalj, ali to isto. To možete vidjeti po ovim drugim iznosima. Dobro, evo, zahvaljujemo na pitanju i odgovor, gospodin Jurić. Zanima me samo jedna stvar. Dvorana u Kaštelu Sučurci još nema ime, naziv. Jeste li šta u tom smislu pokrenili? Sa gradom i tako? Nemamo. Mi odluku gradskog vijeća smo dobili dvoranu na upravljanje i održavanje. A zna se ko daje imena. Imao te komisije za davanje imena ulica, zgrada, trgova. Mislim, mi tu nemamo. Kako će se zvat, nama je sve isto. Jeste ustavlja neki naziv? Pa, bile pokušaje ono prije, ali ono sve kroz medije nije nešto. A kao među koristnicima je se ustavlja? Sokolana, ono Sokolana. Ona je braće Radić 1B. To ne adres.
nema ni ona u starome ime, nego se zove Stavonska 7, neka je bila put Banovine, nema ni ona dol. Jedino što je po školi, ono, ali dvorana je ono i gradska se reče. Kada. Ovo je dvorana kao što je stara, ovo kao što je sušara. Je, gradska i... A dobro, evo, kao što je rekao, ravnatelj nije kompetentan za davati odgovor, to je stvar evo i gradskog vijeća i gradskog... To je u vašoj nadležnosti, hoćete vidjeti. Ima li, reče li se Sokolana, možda to najprimjerenije, možda to moje osobno mišljenje, a... Dobro, zahvaljujemo na odgovoru, ima li još pitanja? Gospodin Berket. Gospodine ravnatelju, ja nemam neku primjedbu sada na vaš izvještaj. Ja znam da vidite brzo u mirovinu, koliko sam razumija. Ali ima jedan prijedlog za vas do kraja i za buduće, ovo za gradonačelnika ili zamjenike kad njega. Ovo je izvješće javne ustanove športski objekti grada Kaštela. Ja mislim da moramo praviti jedan iskorak da ovo gradsko vijeće, ovaj grad, ne kažem da vi bi morali preuzeti vođenje svih ostalih sportskih objekata, ali morate voditi računa, izvještavati grad i pratiti ono što grad plaća, kako se troši u te javne športske objekte. Razumite što hoće reći? Dobro, ali znači, znate što je javna nabava, mislim da uopće se ne bi trebalo to uplećati. Ne, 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 to je malo više posla, treba se to uplećati. Nije to nikakvi posla, čekaj, nego kako nije zakon o javnoj nabavi, jednostavno. Znači, ne, ne, krivo sam razumio. Znači, ako imamo tri nogometna igrališta, imamo dva jedriličarska kluba, imamo jedan veslački klub, imamo još drugih sportskih objekata u ovom gradu koji su javni. I mislim da ustanova mora voditi to, skoro, sasvim cijelu brigu o ovom što ona osnovana po svom statutu. Ali ja mislim da u ime grada treba voditi brigu o potrošnji i načinu održavanja svih sportskih objekata u gradu i da to je odgovorna javna ustanova. Zašto je javna ustanova, onda možemo nazvati javna ustanova sportske dvorane u Sučurcu i Starom. Je tako? Kako ne bi? Možete vi reći, ajde. A ne, ovo je, ajde, evo, Bonac, imaš ti neko drugo mišljenje. Ovo je javna ustanova za dvije dvorane. Znači, nema ništa protiv izvješća, ma ne, ali redite, kažem, ma ja mislim da je bilo malo više reda, da je malo više gradski vijećnici bili izvješteni. Šta se događa sa športskim objektima u ovom gradu javne namjene? I da to je zadužena javna ustanova. Ko bi ja, evo ja ne znam, imate neki prijedlog, ko bi drugi? Ja razumijem da nogometni klubovi upravljaju, molim. Pa nema vas ti pomoć, sve je javna ustanova športska. Niko neće uzeti Jadranu vođenje stadiona, ali neko iz kluba mora sudjelovati u načinu vođenja i održavanja i trošenja novca za nešto što je javna, javni sportski objekt. To hoće. Pa samo dvije su. Mogu odgovoriti na ovo. Samo dvije su. Ali evo, ali te, oprosti, evo dobro, i školske dvorane, pa onda školska dvorana sada, koliko se razumije, klubovi plaćaju županiji za korištenje nove dvorane u Kaštelu Novome. Što je tako po statutu županije, osnivač ima na to pravo, ne znam kako je u Gomilici ili kako je u Sučurcu, ali to je drugi osnivač, ali mislim da bi javna ustanova svih sportskih objekata u gradu morala voditi brigu ovemu što je osnivač ili što je zadužena na ovaj način nastaviti, a za sve ovo drugo imate jedan uvid u cijelu priču. Tako da gradski vijećnici i grad ima od ustanove jedno izvješće godišnje što se događa sa svim športskim objektima javne namjene u gradu. Evo sad izvolim. Evo, zahvaljujemo na pitanju. Ja bih kratko. Kao što ustanova ima upravno vijeće, svaka udruga ima svoje izvršno vijeće. Činjenica je da za dobi sredstva za iduću godinu udruga, klub mora dostaviti financijsko izvješće iz koje je razvidno zašto je šta potrošio. Ne može neko ne dobiva sredstva i reći pošaljite mi šta ste potrošili. Zna se koliko ste vi potrošili, evo konkretno za odbojku. Zna se, morate točno imati evidenciju, ono, imate knjigovođu koju vam vodi sredstva kako ste potrošili. Krivo si me razumijete. A ne. Krivo si, evo. Ali samo nešto, ali nema, vidite. Nemaš ti veze s javnom nabavom na koji način ma javno država. Ali ne mora neko nadzirati, pa postoji neki, postoji neki rashod grada za neke športske objekte u gradu. Jel postoji? Pa to znači, ima. Pa tome mislim da javna ustanova športskih objekata grada mora voditi brigu o tome.
mora voditi na koji način se to troši i izvijestiti grad i gradonačelnika. Ne, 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 to mislim da niste u pravu. Onda evo, o javna ustanova, sportske dvorane, Sučurac i... Mi je činjenica, evo sad ću ja reći, za dvoranu u starom bit će, sad ću reći, ko nema, 500 tisuća kuna. Mi moramo provesti javnu nabavu. Pa to je sve u redu, ja, to, ja ne ulazim to opet ne, krivo, ja goriš, ja uspade ono kupe. Pa ja uspade, ja ne... Mislim da nije to u redu, jer svaka udruga ima svoje izvršno vijeće, dostavlja sredstva. Ali čekajte, pomalo, je li grad Kaštela izdvaja sredstva za održavanje sportskih javnih objekata u gradu? Da ili ne? I to se zna koliko. Dobro, a ima li neko ko će sve skupa to izvijestiti? Ima. E pa ko će to nego javna ustanova? Pa neće javna ustanova, nego ima odjel, odnosno upravni odjel za lokalnu samoupravu i sportstvo. I zajednica, sama zajednica izvješćaju. Molimo vas. To će se kroz izvješće upravnog odjela za šport imati informacije, pa prema tome evo, se može o tome razgovarati. Ima li još pitanja vezano za gospodin Đaković? Evo jedno vrijeme je bilo češće govora o tome, mislim da vijećnici već dugo nisu čuli ništa o stanju, tako reći, legalnosti ovog objekta u Kašelsu Čurcu. Bila izdana, koliko znam, privremena uporabna dozvola. Išla je privremena uporabna dozvola, sad od već sigurno godinu, dvije dana nismo dobili nikakvu informaciju šta je sa legalnošću tog objekta, je li ima uporabnu dozvolu, ako nema, zašto još nema? Objekat ima uporabnu, samo nema put, odnosno cesta nema uporabnu. Pravomoćno, a objekat ima. Sama dvorana koja dvorana ima. Nema cesta, ne znam ni parking, jedan dio nema uporabnu. Evo ga, odgovor, zahvaljujemo. Nije za dvoranu, posljednjsko dobije stalno. Je. Ima li još pitanja? Ako nema, zahvaljujemo ravnatelju na izvješću i vijećnicima na pitanje. Stavljamo ovo izvješće na glasovanje. Tko je za ovako izvješće? Ima li tko protiv? Jedan protiv, suzdržan. Sljedeća točka je polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Kaštela za razdoblje siječanj-lipanj 2017. godine i pozivamo pročelnicu gospođu Mariju Matiđić. Hvala. Ja pozdravljam sve prisutne. Kao što znate, Zakonom o proračunu i pravilnikom o polugodišnjem i godišnjem izvještaju o izvršenju proračuna propisana je obveza sastavljanja i podnošenja polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna za period siječanj-lipanj tekuće godine i na donošenje predstavničkom tijelu jedinice lokalne područne samouprave. Proračun se sastoji od općeg posebnog dijela te plana razvojnih programa, a naš proračun je konsolidirani te su u njega uključeni svi planirani prihodi i rashodi naših korisnika, znači knjižnice, muzeja, dječjih vrtića, javne ustanove, sportski objekti. Što se tiče ovog šestomjesečnog izvještaja, mogu vas izvijestiti da su ukupni prihodi i primici u razdoblju, znači siječanj-lipanj 17. iznosili 54,8 milijuna kuna, dok su ukupni rashodi i izdaci u istom razdoblju iznosili 53,4 milijuna kuna. Iz ovog navedenog proizlazi da je u ovom periodu ostvaren višak prihoda i primitaka nad rashodima i izdacima u iznosu od 1,4 milijuna kuna, te da ukupni višak sa viškom iz prethodnih godina iznosi 15 milijuna kuna, a isti će biti iskorišten za nove planirane investicije. Ovakvo ostvarenje je rezultat činjenice da se financijski izvještaj za prvih 6 mjeseci za jedinice lokalne i područne samouprave moraju FINA-i dostaviti do 10. srpnja. Do tog perioda je mnogo računa i situacija koje se odnose na lipanj nije moglo biti evidentirano niti doći u grad na obračun zbog kratkog roka izrade izvještaja, te bi realno ostvarenje za ovih prvih 6 mjeseci za rashode bilo par miliona kuna više. Što se tiče prihoda i primitaka, kao i do sad, najveći udjel spada na prihode od poreza te na prihode od komunalne naknade i doprinosa.
Prihodi od poreza su među najznačajnijim prihodima, znači 52,95% ukupnih prihoda i planirani su bili u iznosu 62 milijuna kuna na godišnjoj razini, ostvareni u iznosu 29 milijuna kuna, što je 93% plana u razdoblju i za 1,47% manje od ostvarenja u prošloj godini, a razlog manjeg ostvarenja prvenstveno je u manjem ostvarenju prihoda od poreza i prireza na dohodak od nesamostalnog rada za 2,38% zbog uvedene porezne reforme. Prihodi od upravnih i administrativnih pristojbi su planirani u iznosu od 49,9 milijuna kuna, a ostvareni u iznosu od 20,2 milijuna kuna, što je 40% manje nego u istom periodu 2016. zbog prošlogodišnje uplate komunalnog doprinosa od strane zračne luke u iznosu 12,3 milijuna kuna. A najveći dio ovih prihoda odnosi se na komunalnu naknadu 11,3 milijuna kuna te komunalni doprinos 4,8 milijuna kuna. Što se tiče, ovdje imate i objašnjenje još ovih ostalih prihoda, ali sad evo da ne iznosim koga više zanima, to su uglavnom manji iznosi i manji udjeli u ukupnom ostvarenju. Što se tiče znači ukupnih rashoda i izdataka, oni su kao što sam rekla ostvareni u iznosu od 53,4 milijuna kuna, što je za 12,62% više nego u istom razdoblju prošle godine. I sad tabelarno grafički imamo znači ostvarenje i na drugoj i na trećoj razini. Mogu samo napomenuti recimo za rashode za zaposlene. Oni su za 4,71% više nego u istom razdoblju prošle godine. Navedeni rashodi obuhvaćaju znači osim plaća i doprinose na plaća te jubilarne naknade i zaposlenih u gradskoj upravi i kod proračunskih korisnika, a ovo povećanje je rezultat većeg broja jubilarnih nagrada nego 2016. Zatim mjesečnog povećanja od 0,5% na osnovu staža zaposlenih te novozaposlenih u komunalnom pogonu zbog povećanog obima posla umjesto znači, postojećih ugovora o djelu usklađivanja plaća korisnika. Sljedeća skupina su materijalni rashodi, skupina 32. Oni su planirani na nivou godine u iznosu od 20,7 milijuna kuna, ostvareni 13,6 milijuna kuna, što je za 17,45% više nego ostvarenje 2016. godine. Među najznačajnijim u toj skupini su podskupina 323, odnosno rashodi za usluge, sa ostvarenjem u iznosu od 9 milijuna kuna i ostvareni su za cirka 5 milijuna, odnosno 35,98% manje od polugodišnjeg plana, a za 27,96% više od ostvarenja 2016. godine. Usluge tekućeg investicijskog održavanja u iznosu od 5 milijuna kuna najveće su u strukturi ove podskupine, a odnose se uglavnom na održavanje nerazvrstanih cesta i ostvarene su za 61,55% više nego istom razdoblju prošle godine. Tu također spada i odvoz smeća, deratizacija, opskrba vodom itd. Imamo i podskupinu 329, ostali nespomenuti rashodi, koja je veća za 33,58% nego prošle godine zbog troškova izborne promidžbe političkim strankama i pojedincima za lokalne izbore. Imamo još ovih manjih skupina rashoda, međutim ja bih osvrnila još na naknade građanima i kućanstvima skupina 37 koji su ostvareni u 3,3 milijuna kuna što je 3,51% više od ostvarenja u prošloj godini. I sad ovdje tabelarno imamo prikazano po pozicijama gdje je najznačajnije stipendije i školarine 844 tisuće kuna za te rashode, zatim imamo sufinanciranje cijene prijevoza za đake 891 tisuću kuna, za prijevoze umirovljenike 320 tisuća kuna, financiranje potpora za rođenje djeteta itd. I ostala nam još skupina 38, to su ostali rashodi.
a tu spadaju donacije vrtićima, privatnim i vjerskim, zatim vatrogasnom društvu, Crvenom križu, ostale udruge i ostvarenje je tu bilo za 9,8% više nego 2016. godine. Što se tiče rashoda za nabavu nefinancijske imovine, ostvarene su u iznosu 6,9 milijuna kuna. Tu je najveći rashod za neproizvedenu dugotrajnu imovinu i gdje su troškovi projekata svrstani vodoopskrba, Sučurac, Gomilica, crpna stanica, zatim Bufaline, Put, Žabic, Pul, Put kolovrata i tako dalje. Te za nabavu proizvedene dugotrajne imovine ostvarenje je bilo 2,1 milijun kuna. I tu spada, znači, rashod za reciklažno dvorište oko 549 tisuća kuna, vodoopskrba 745 tisuća kuna i tako dalje, sve ovdje navedeno u tabelama. Što se tiče izdataka za financijsku imovinu i otplate zajmova, ostvarena je u iznosu 166 tisuća kuna, a odnosi se za otplatu glavnice po financijskom leasingu za kamion čistilicu. U nastavku su dane i funkcijske klasifikacije rashoda iz kojih vidimo da se najviše troši za obrazovanje 26%, zatim za usluge unapređenja stanovanja zajednice 21%, tu spada i komunale, opskrba vodom i rasvjeta itd. Po organizacijskoj klasifikaciji rashoda najviše je potrošio upravni odjel za društvene djelatnosti u ukupnom udjelu 28%, zatim odsjek za izgradnju i održavanje 20%, te dječji vrtić 15%. Mi smo dužni prilikom izvještavanja izvještiti o zaduživanju kojeg nije bilo ove godine, znači, nego je samo bilo otplata za čistilicu. Zatim izvijestiti o danim jamstvima. Izdali smo, znači, 8,3 milijuna kuna zadužnica, ali to je bilo u proteklim godinama, ove godine nismo ništa izdavali. Izvještaj o korištenju proračunske zalihe, tako smo obavezni iznijeti. Ove godine također nije, kao i prošle godine, nije bilo korištenja. Te vlasnički udjeli, ovdje vidimo da imamo 102 miliona i 104 tisuće kuna udjela u ovim javnim poduzećima, a mogu samo napomenuti da je odlukom članova društva Promet od 27. siječnja 2017. godine povećan temeljni kapital za iznos od 40 miliona kuna, za iznos od 33 miliona 397 tisuća kuna, odnosno pravo potraživanja na iznos od 74.145 tisuća kuna. Prikazano je stanje imovine te financijsko poslovanje naših korisnika i njihovi financijski izvještaji. Eto, toliko za sad. Zahvaljujemo pročelnici, otvaramo raspravu. Gospodin Đaković. Jesu ovo vaše naočare? A jesu. Nema veka. Pa evo, ovo je jedan dokument koji bi trebao biti, tako reći, najprecizniji i najvjerodostojniji pokazatelj uspješnosti rada gradske uprave, ali i pokazatelj kvalitete planiranja. Pročelnici, ja sam to već vama više puta rekao, a i pročelnici Pelivan, budući da uvijek tu imam najviše primjedbi kad se radi o proračunu, nemojte ništa shvatiti osobno, vi ste jedan od kotača u sustavu ovoga grada koji očito već dugi niz godina ima velike probleme koje neće i ne može riješiti jedna osoba. U ovom općem dijelu proračuna vidimo da je od ukupnih prihoda planiranih ostvareno 37,89% u prvih pola godine.
ali iskreno ja mislim da prihodovna strana proračuna, koliko god to nekome čudno zvučalo, mislim da u ovom gradu nije problem, jer čim je grad u stanju oročiti 10 milijuna kuna, mislim da ima i viška novaca. Ja mislim da je glavni problem ovoga grada to što ne vraća građanima ono što im je uzeo putem javnih prihoda. Problem ovog proračuna su upravo ovi ukupni rashodi koji su ostvareni u 33,72% od planiranog. To je kad se gleda šta je tome razlog, imamo rashode kod izgradnje komunalne infrastrukture ostvareni u dijelu od 19,65%. Dakle, ovaj grad je građanima uzeo novac i kad im je to trebao vratiti kod izgradnje komunalne vodne infrastrukture, to je napravio u 19,5%. Kod izgradnje komunalne infrastrukture ostvareno je 20%. Kod javnih površina ostvareno je 3,21%. Znači, to je, ja ne znam, ako ostvarite 3,21% plana, ja ne znam čemu služi taj plan. Znači, doslovno je jednako kao da ga nemate. Ovo 3,21, to može ići pod ostalo. A stvarno, ovdje kad se vidi šta je ispunjeno 100%, to su uglavnom ostali neki. Uglavnom ostalo što meni kao vijećniku onda nije transparentno i ne znam iskreno na šta se odnosi. Nerazvrstane ceste ostvareno 29%. Javna rasvjeta ostvareno 11%. To je isto, ostvariti 11% plana, to je isto možda bolje da niste ni imali plan. Izgradnja gradskih objekata 0,32%. Planirano više od 1 milijun kuna, potrošeno 3000 kuna. Tako da, koji je problem ovog grada? Problem je što u ovom gradu nema projekata. Vi da imate sad na računu 100 milijuna kuna, vi ih nemate gdje potrošiti. Jer ovaj grad nije u stanju u 4 godine dobiti jednu građevinsku dozvolu za jedan put i napraviti ga i omogućiti ljudima ono što im je trebalo omogućiti da. Mi imamo, za ono što mi radimo, mi imamo i velik proračun. Ispada da proračun grada Kaštela, odnosno da svi javni prihodi služe samo da bi se isplatile plaće zaposlenicima gradske uprave i gradskih ustanova. Ali grad ne postoji radi toga. Grad postoji radi građana. A ovo je nužni trošak. I kad vi ostvarite u onom području kojih se građani najviše tiče, u komunali, kad vi ne ostvarite niti 20%, nemamo više o čemu pričati o izvršenju proračuna. Planirali ste previše, ambiciozno niste napravili ništa. Evo, pitanje, pa će onda pročelnica odgovoriti na kraju. Pa nema ja pitanje, nikome nisam postavio pitanje. Ne, rekao sam gospodin Šalov, se poziva. Osvrniti na ovaj zaključak o preraspodjeli proračunskih sredstava proračuna grada od 3. veljače. Tu ste vi naveli da vam je planirani iznos i novi plan suma sumarum na kraju nula. Je li negdje se dodalo 70.000 kuna, negdje se oduzalo 70.000 kuna. Međutim, iz te tablice kad se iščitava, to nije točno. Ako se povećava za 50.000 kuna. Pa onda, ako piše ovdje, ostali financijski rashodi. Plan je bio 500.000 kuna, je li tako? Onda ovdje piše da je minus 25.000 kuna i onda novi plan je 525.000 kuna. Ovo bi trebalo biti u plusu, a ne u minusu ovih 25.000 kuna. I kad uzmete, i kad zbrojite po toj logici kolone, planiranog iznosa i novog plana, onda ćete vidjeti da vam je razlika 50.000 kuna. Zahvaljujemo uvaženom vijećniku na primjedbama. Gospođa Marinka. Mi smo jučer imali financijsku komisiju i mogu vam reći, nisam s nekim stvarima zadovoljna, to gospođa Marija zna, to će popraviti u tehničkom dijelu,
ali na pitanja koja su mene osobno interesirala, koje ću ja prijeti mojim vijećnicima, sam zadovoljna. Šta je? Ja, znate kako se kaže, na zapadu ništa novo, tako i na ovom proračunu ništa novoga nema. Međutim, šta sam i ja zamijetila, što je rekao gospodin Đaković, premalo utrošenih sredstava. Dobila sam odgovor, znači čekajmo onda drugi kvartal, da nije sve proknjiženo u klasi 4, radi izbora, ne znam, radi određenih problema, pa se strpimo, pa ćemo vidjeti je li nenormalno ovakav mali postotak da je s obzirom na plan. Druga stvar, samo ovako kad sam pogledala ovdje, dragi moji vijećnici, situacija je veli 6. mjesec 55 tisuća, 7. 77, u kumulativi govorim, 8. 86, znači grad Kaštela, ako uspije 40 miliona do kraja godine, onda će vam biti proračun 120 miliona, a planirano je 145. 120 miliona na hladni pogon i sve skupa kad spojite, bila sam u tim situacijama, nije baš situacija bajna, ali kažem, čekajmo dok se proknjiže sve što se treba proknjižiti, pa ćemo vidjeti situaciju stvarnu kakva je u proračunu. Svi znamo, svi možemo svašta govoriti, ali komunala je žila kucavica u Kaštelima. Komunala je žila kucavica i tu treba, ako treba, treba pametno i dobro uložiti i stvoriti nešto da je prepoznatljivo, da bude bolje u Kaštelima nego što je do sada. I to je želja bila i naša i vaša i svih koji će i doći. Prema tome neću puno, jel je rekao Đaković, ono što smo mi zamijetili, čekajmo da vidimo, jer kad gledam, prihodi su manji, rashodi su veći, klasa 4 kakva je, takva je, na plaćama je dala gospođa Đikić obrazloženje zbog čega je išla plaća, znači plaća nije išla iz nekih ludosti, nego je išla zbog... Samo jedna stvar interesira, gospođa Đikić, vi niste davali garancije, kažete, ove godine. Da li to znači da vi niste imali od Zavoda za zapošljavanje ove godine javne radove? Prošlogodišnje garancije. Aha, prošlogodišnje garancije ste koristili. Eto tako, ostalo nam je da pričekamo, da vidimo sa željom da proračun bude šta veći. Po mome sudu, ne znam. Eto. Zahvaljujemo. Ima li još pitanja na ovu temu ili rasprave? Ako nema, onda zaključujemo raspravu i da ćemo samo kratki osvrt pročelnice da eventualno može odgovoriti. Ma evo, samo par informacija. Ja znam da je komunala uvijek bolna točka svima. Ja bih samo dala obrazloženje. Bila u prvih 6 mjeseci, to je većinom zimski period, priprema i raznih projekata, vremenske prilike nisu možda ni povoljne za neke radove. Lako je davati i izvršavati proračun u društvenim djelatnostima, davati donacije, znači to ne ovisi o vremenskim uvjetima ili sve ostalo, znači sve je lako, ali komunala ovisi najviše od vremenskim prilikama. Evo ja bih samo kao argument dala jedan podatak. Mi upravo sad gore u financijama izrađujemo 9-mjesečni financijski izvještaj koji se treba predati sad 10.10. I već u ovom periodu, znači kad nam još nisu došle sve situacije za 8. mjesec, imamo, kad znači stavimo sve prihode i rashode pod crtu, imamo 5 milijuna kuna više rashoda nego prihoda. I to govori u činjenici da se ljeto iskoristilo za radove, za komunalu, za sve projekte koji su bili predviđeni, tako da vjerujem da će taj rezultat biti i još veći na osnovu tih rashoda.
Tako da ne sudimo baš po ovom šestomjesečnom koji nije toliko relevantan. A osim toga napomenula bi da, kao što vidite ovdje, planirane su i neke pomoći, znači i od države i od županije i od ostalih davatelja proračuna, u iznosu od 17,6 milijuna kuna. Mnogo tih pomoći se treba dobiti od ministarstava za one projekte koji se prijavljuju recimo tijekom jeseni i ne znamo da li ćemo ih dobiti ili nećemo, a moramo ih staviti u proračun jer bilo bi šteta izgubiti ta sredstva. Eto, tako da je i to jedan argument da ne gledamo baš tako crno na ovo ostvarenje, jer kažem, 6 mjeseci nije baš toliko mjerodavno za govoriti o nekom, a posebno što se tiče komunale. Hvala. Zaključili smo raspravu, nema. Rekli smo da je rasprava zaključena, pročelnica je dala svoj osvrt na ova pitanja. Molim? Kako zaključena rasprava? Pročelnica je dala osvrt na sva pitanja koja se pojavila i rekli smo da je rasprava zaključena. Možemo onda vaše pitanje, pa će pročelnica ponovo replicirati. Evo, zahvaljujemo na razumijevanju. Đakovića. Stavljamo ovo izvješće na glasovanje. Tko je za? E, 13 ruku za, protiv? 3 protiv, suzdržanih? 5 suzdržanih. Sljedeća točka je prijedlog odluke o izmjenama i dopuni odluke o osnivanju savjeta mladih grada Kaštela. Izvjestiteljica je gospođa Špika Višnja. Pozdravljam sve prisutne. Iz dostavljenog prijedloga izmjena i dopune odluke o savjetima mladih je vidljivo da je odluka o osnivanju savjeta mladih grada Kaštela donesena 2014. godine na osnovu tada novog donošenog zakona o savjetima mladih. Na osnovu te odluke 2014. godine proveden je i postupak objave i izbora savjeta mladih kojima krajem ove godine ističe trogodišnji mandat. Tijekom postupka javne objave, odnosno postupka izbora savjeta mladih, uočene su neki, ajdemo kazati, nedostaci u samoj odluci vezano za sam postupak kandidiranja izbora. U stvari više su bile nedoumice i da bi izbjegli te nedoumice u predstojećem postupku objave izbora za novi saziv savjeta mladih, ovim izmjenama i dopunom željeli smo to izbjeći. To se odnosi u pogledu nadležnosti vezano za predlagatelje, tako da je ovom izmjenom članka 8 točno definirano koji su to predlagatelji, definirano je koja je to grupa od 40, neformalna grupa od 40 mladih, znači to je grupa s područja grada Kaštela, a novim člankom 10a je na neki način zaokružena procedura od samog izbora savjeta mladi i dati je akcenat da se na neki način ispravi jedna, ajdemo kazati, pogreška u prošloj postojećoj odluci vezano za način glasanja, gdje je odlukom bilo predviđeno, nije bilo predviđeno da se prilikom glasanja tajnog zaokružuje listić sa 9 kandidata koliko se i bira. S ovom odlukom i prijedlogom nastojimo to eliminirati, da nam postupak izbora proteče kako treba. Eto, ako ima pitanja, ja sam otvorena. Otvaramo raspravu. Ako nema, zaključujemo raspravu i stavljamo ovaj prijedlog na glasovanje. Tko je za? Ima li tko protiv? Suzdržan? Zaključujemo da je jednoglasno usvojen ovaj prijedlog. Točka 11. Prijedlog odluke o osnivanju postrojbi civilne zaštite opće namjene, izvjestiteljica pročelnica Sandra Dobić. Dobar dan, pozdravljam sve nazočne.
Mogu li ja, predsjedniče Gradskog vijeća, objediniti obrazloženje za ove dvije točke, budući da su povezane, pa onda vijećnici neka glasuju pojedinačno? Ako vijećnici nemaju ništa protiv, može. Znači, osnivanje postrojbi civilne zaštite u jedinicama lokalne samouprave provodi se na temelju procjene ugroženosti stanovništva, koja se također prema zakonskim rokovima izrađuje i prema našoj procjeni ugroženosti naloženo je da se osnuju dvije vrste postrojbi civilne zaštite, postrojba opće namjene i postrojba specijalističke namjene za izvlačenje iz ruševina, budući da imamo takvu strukturu grada sa objektima koji se lako ruše. Ovdje se radi o promjeni zakona, odnosno o promjeni ingerencije donošenja odluka o osnivanju. Postrojbe su osnovane 2011. godine i to odlukom gradonačelnika. Prema novom zakonu postrojbe treba osnovati gradsko vijeće, dakle iste su postrojbe i odluka o osnivanju ne navodi taksativno, nego navodi iz kojih izvora će se povući ljudi u postrojbe civilne zaštite i kolike će one biti i koliko ekipa čini postrojbe civilne zaštite. Budući da 2011. godine nismo objavljivali odluke gradonačelnika u službenom glasniku, u odluci se navodi stavljanje izvan snage jednoj i drugoj. Odluka gradonačelnika iz 2011. godine prema klasi i urbroju, jer je tako moramo imenovati. Dakle, predlažem ovom gradskom vijeću da donese odluke o osnivanju postrojbi opće namjene i specijalističke namjene, što je po sljedećom točkom, te istovremeno stavi izvan snage odluke koje je 2011. godine donio gradonačelnik grada Kaštela. To obe? Jesu. Evo, otvaramo o prvoj raspravu, gospodin Juli. Stvari, ako ima pitanja za prvu i drugu točku, gospodin Sandrović. Vezano je za obje. Samo bih pitao, znači 2011. sad ne mogu točno sjetiti, mi smo to imali na mjesnom odboru u Sučurcu. Sad kad je to bilo, ja mislim prije 4-5 godina više se ne mogu sjetiti, pa sam baš htio pitati. Ne mogu se više, znam da smo to sve ispunjavali, obrasce, pa sam baš htio pitati šta je sa tim. A šta je sa tim? Vi ste se namote sa Zoranom, a ja nisam čula pitanje. Šta ste pitali? Pa šta je sa tim obrascima što smo mi ispunjavali, znači u mjesnom odboru? Mi smo to sve, uredno nam je došao dopis da moramo ispuniti vezano za tu civilnu zaštitu, mi smo to sve napravili. Želite reći da ste vi član? Ne želim reći ništa. Ja samo pitam. Dakle, postrojbe su osnovane i provedene su određene radnje, znači provedeno je, nećemo to zvati rekrutacija, nego je pozivanje iz određenih članova tih postrojbi, kupljene su odore za dio tih članova postrojbi civilne zaštite, nabavljen je kontejner, sada smo u procesu nabavke nekakvih motornih pila koje će poslužiti u tom smislu. Budući da smo prema zakonu obveznici trošenja proračunskog novca u određenom iznosu svake godine za potrebe civilne zaštite, a sve u skladu naravno sa procjenom ugroženosti stanovništva koju je napravio ovlašteni izrađivač. Sad ne znam čemu su točno služili ti obrasci, ali uglavnom je prozivka bila, nazovimo je tako, narodskim rječnikom. Nije nego zato što je sad rečeno da je ukinuto to. Znači, čujte, nije ništa ukinuto, nego se promijenio zakon. Prije je o postrojbu osnivao gradonačelnik svojom odlukom i potpisivao se on. A sada to mora proći preko gradskog vijeća, odnosno gradsko vijeće po novom zakonu mora biti osnivač postrojbi. One kao takve postoje, samo se promijenio zakonski okvir. Hvala na tumačenju. Ima li još pitanja? Ako nema, zaključujemo raspravu od ove dvije točke objedinjene i stavljamo 13. točku na glasovanje, znači prijedlog odluke o izradi plana gospodarenja. Ne, 11. prijedlog odluke o osnivanju postrojbi civilne zaštite opće namjene. Tko je za ovakav prijedlog? Ima li tko protiv? Suzdržan?
Nema da ključemo da jednoglasno usvojena i točka 12. Prijedlog odluke o osnivanju postrojbi civilne zaštite specijalističke namjene. Tko je za ovakav prijedlog? Ima li tko protiv? Suzdržan? Nema. Zaključimo da jednoglasno usvojena i ova točka. Točka 13. je sljedeća, a to je prijedlog odluke o izradi plana gospodarenja otpadnog grada Kaštela za razdoblje 2018-2023. godine. Hvala. Pročelnica Pelevan. Na temelju Zakona o održivom gospodarenju otpadom jedinice lokalne samouprave dužne su donijeti plan gospodarenja otpadom za razdoblje od 6 godina. Prethodno važeći plan gospodarenja otpadom vrijedio je do kraja 2016. godine. Plan gospodarenja otpadom grada Kaštela za razdoblje od 2018. do 2023. godine temelji se na Zakonu o održivom gospodarenju otpadom i mora se provoditi na takav način da se ne dovede u opasnost zdravlje ljudi i okoliš. Plan ima prije svega zadatak uspostaviti učinkovito gospodarenje otpadom, a to znači sanaciju i zatvaranje divljih odlagališta i unapređenje sustava odvojenog prikupljanja i obrade otpada. Dakle, predlaže se gradskom vijeću donošenje prijedloga odluke u izradi plana gospodarenja otpadom grada Kaštela za razdoblje od 2018. do 2023. godine. Evo, zahvaljujemo pročelnici i otvaramo raspravu. Gospodin Jolin. S obzirom na ovaj plan, samo bih upitao, znači, je li u planu i povjerenstvo za praćenje zaštite okoliša grada Kaštela? Nije vezano za... To nije vezano za ovu točku dnevnog reda, da li će kasnije biti, vidjet ćemo. Pa ako bude potrebno, koje sva ostala povjerenstva, osnovat će. Pa po mom mišljenju trebalo bi. Otpad je vrlo značajna tema, ali to je stvar vijeća i pratećih zakona i propisa. Možda vam je poznato da stupa na snagu 1.11. oko 1. studenoga uredba o odvojenom prikupljanju otpada. Jedinice lokalne samouprave do kraja siječnja iduće godine moraju donijeti svoje odluke, tako da ima na tom planu puno, puno posla. Zahvaljujemo na pitanju i odgovoru. Ima li još pitanja? Ako nema, stavljam ovo na glasovanje. Tko je za? Ima li tko protiv? Suzdržan. Suzdržan. Jedan vijećnik suzdržan. Točka 14. Prijedlog odluke o osnivanju razvojne agencije grada Kaštela. Pa evo, gospođa Kaštela. Ovom odlukom osniva se Razvojna agencija grada Kaštela kao javna ustanova. Osnivač ustanove je grad Kaštela. Agencija se upisuje u sudski registar kod nadležnog trgovačkog suda pod imenom Razvojna agencija grada Kaštela. Njeno sjedište je Braće Radić 1, Kaštel, Sučurac. Djelatnost je prije svega poticanje razvoja gospodarstva, turizma, poljoprivrede, organizacija civilnog društva, razvoj malog i srednjeg poduzetništva, priprema projekata, izrada planske dokumentacije, pružanje savjetodavne i tehničke pomoći, zatim suradnja sa drugim jedinicama lokalne samouprave i razvojnim agencijama, te naravno privlačenje investicija. Tijela agencije su upravno vijeće i ravnatelj. Ravnatelja imenuje gradsko vijeće, ravnatelj vodi poslovanje agencije. Upravno vijeće ima predsjednika i 4 člana, bira se na 4 godine. Upravno vijeće donosi statut agencije, financijski plan, godišnji plan, zatim razvojna agencija može imati djelatnike, stručne djelatnike i ostale djelatnike. I na kraju je bitno istaći da nema zapošljavanja novih ljudi dok se ne dobiju sredstva od EU fondova. Također bih istakla da postoje amandmani gradonačelnika, pa u članku 6 u stavku 2 riječ osnivača zamjenjuje se riječju gradonačelnik. U članku 18 u stavku 2 riječ osnivač agencije zamjenjuje se riječju opet gradonačelnik. U članku 18 u stavku 3 briše se zarez, a riječi po postupku i rokovima utvrđenim člankom 16. i 17. ove odluke zamjenjuju se riječima sukladno statutu agencije. Evo, imate malo objašnjenje zašto je do ovoga došlo. To je to.
Evo ga, otvaramo raspravu. Đaković. Gospodin Jurlin, pa gospodin Đaković. Ja sam drugčije vidio. Ako se može samo nešto reći o financiranju te agencije, malo više. Evo, znači, za sada trenutno i nema ništa, međutim, bit će preko europskih fondova, iz urbane aglomeracije, Split, preko ostalih fondova, i to je to. Dobro, gospodin Đaković. Gradonačelnik je u srpnju ove godine više puta intervenirao u pravilnik o unutarnjem redu upravnog odjela za komunalno gospodarstvo, pa je tako uveo novo radno mjesto, viši savjetnik za razvojne projekte, pa je kod dva radna mjesta promijenio uvjete, opet između ostalih jedan je savjetnik za europske integracije. Također je povećan broj izvršitelja za savjetnika za europske integracije s 1 na 2. To pretpostavljam da dolazi jedan izvršitelj tehničke struke. Ne znam koliko već službenika radi na ovim poslovima u gradu Kaštelima, ali očekujemo ovdje još sigurno dva ili tri nova radna mjesta koji će raditi upravo na tim poslovima. Ja mislim da je osnivanje ove razvojne agencije vrlo loša ideja. Mislim da grad, između ostalog, zato što ima već zaposlene ljude koji rade na takvim poslu, između ostalog zato što nema projekte, će osnivanjem ove agencije samo stvoriti nepotrebni trošak. Sav posao što se tiče nadležnosti ove razvojne agencije, sav taj posao mogu obavljati dva dobro obučena gradska službenika. Ako ćemo mi sada osnivati agenciju koja će imati 5 članova upravnog vijeća koji imaju neku naknadu, ako ćemo imati ravnatelja koji ima menadžersku ili nazovi ravnateljsku plaću, pa onda nakon toga treba tu zaposliti nekoga ko će tamo obračunavati plaće, recimo. Treba će zaposliti, tek nakon svega toga će trebati zaposliti ljude koji stvarno znaju raditi taj posao. U zadnje vrijeme se u medijima o tim EU fondovima govori kao o nečem jako kompliciranom, jako složenom. Ne znam, ja poznajući neke ljude koji se bave tim poslom, a mogu reći da ne morate biti Nikola Tesla da bi radili taj posao. To je posao kao i svaki drugi u gradskoj upravi. To su ljudi koji prate natječaje koji se objavljuju i prijavljuju projekte jedinice lokalne samouprave na taj natječaj. Ja sad ne znam koliko je projekata iz grada Kaštela prijavljeno, tako, koliko smo mi to u stvari sredstava dobili. Ne znam zašto osnivat nešto što već imamo. Druga stvar, gdje ćete vi naći toliko kvalitetnog kadra u tom jednom uskom području da imate i agenciju i koliko trenutno ima, možete odmah reći, koliko trenutno ima ljudi da radi na tim poslovima i koliko planirate zaposliti. Znači, koliko je to novog troška. Ako ste vi već tako sigurni da će se ta agencija, kao što ste rekli, financirati iz EU fondova, a ja vam kažem da će 90% biti naslonjena na proračun grada Kaštela, ako ste vi već toliko sigurni, zašto niste osnovali trgovačko društvo? Može se osnovati u formi trgovačkog društva. To su neki gradovi napravili prije 10 godina. Pa onda nemaju obveze prema tom trgovačkom društvu kao što ćemo imati prema ustanovi. Jer odgovaramo za sve obveze, ustanove, solidarno i neograničeno. Tako se navodi u ovoj odluci. Pa evo, zanima me zašto se ide u osnivanje. Ja iskreno, gradonačelniče, mislim da je to vama, ili vam je sinulo u zadnji tren, ili vam je to nametnuto od nekoga, jer u vašoj kampanji, na temelju koje ste izabrani, kad su vas pitali vezano za
projekt Europske unije, vi ste govorili o eventualno novim zapošljavanjima u gradskoj upravi. Točno tako. Više kandidata je imalo različite odgovore. Jedan kandidat je rekao da bi za takve stvari angažirao privatna trgovačka društva koja se time bave, a vi ste rekli da bi eventualno, ako bude potrebe, da bi zaposlili nove ili otvorili poseban odjel u gradskoj upravi. Ja sam čuo neke argumente onako da se smatra da će se ovako lakše doći do sredstava iz EU fondova. Ali opet u razgovoru s kolegama iz nekih većih gradova koji su recimo mogu aplicirati na ITU mehanizam, to se ne odnosi na grad Kaštela, nemamo još 50.000 stanovnika, ali svi oni koji imaju agenciju su ponovno morali osnovati jedan poseban odjel u gradu koji će raditi samo na tim projektima. I onda trebaju biti financirani iz toga projekta. I ne znam zašto duplirati posao, ne znam zašto gradu stvarati dodatni trošak kad niti s ljudima koje sada imamo, nemamo baš neki učinak. Zahvaljujemo. Evo, gradonačelnik će govoriti. Dakle, kao što ste rekli, da, u gradu sada imamo tri osobe koje su zaposlene na poslovima za praćenje europskih fondova. Nismo zapošljavali nove ljude, napravili smo preraspodjelu, povukli ih iz drugih odjela. Do sad je bila jedna osoba, sad su tri. Što se tiče same razvojne agencije, ja sam to i naglasio, a evo kad se već vraćate na kampanju, spominjao sam i razvojnu agenciju i poduzetnički inkubator. Očito me niste onda pratili. U razvojnoj agenciji zapošljavanja neće biti na način da će grad izdvajati sredstva. Dakle, ravnatelj će biti jedna od ove tri osobe i bit će na bazi volonterstva. Dakle, jedna od ove tri osobe koje su sada u gradu. One će dostati za sada na plaći u gradu, a vamo će vršiti dužnost ravnatelja volonterski. U onom trenu, kad pokrenemo ove projekte isključivo evo, iz urbane aglomeracije, jer će nam se tu stvoriti nekakva sredstva za financiranje osoba, za pripremu i praćenje projekata, onda će se i zaposliti osobe i bit će isključivo financirane iz tih izvora, iz proračuna grada Kaštela neće biti financirane. Držite me za riječ, a ako ništa ne bude, isto se tako može agencija i ugasiti. Evo, može kolegica dodatnije. Može. Kako vi znate ko će biti ravnatelj? Jedna od ove tri osobe će biti ravnatelj. Jedna od ove tri. Ali kako znate, ako će statut agencije valjda odrediti neki natječaj. Na temelju tog natječaja će gradsko vijeće izabrati ravnatelja. Znači vi ste već sve, samo malo, znači vi ste već sve iskadrovirali. Nemojte vi iz klupe, nisam ni ja vama iz klupe. Nemojmo tako raspravljati. Ja pretpostavljam, ako gradonačelnik, ne, ja znam jer u skladu ili nije, ako gradonačelnik kaže da će jedna od ove tri osobe biti ravnatelj, kako možete pored statuta agencije, pored gradskog vijeća, znači vi ste već sve iskadrovirali, odredili ravnatelja, odredili ko će biti u upravnim vijećima, odredili ko će tamo raditi. Ja ne znam zašto se osniva, jer cijeli posao u svakom upravnom odjelu u ovom gradu, cijeli posao na kraju padne na onog zadnjeg službenika. Ako on odrađuje svoj posao, imat ćemo neki učinak. Opet, ovi ljudi koji rade trenutno na EU fondovima, da su najbolji, njihov posao ne može imati učinka jer nemaju projekata. Vidjeli smo kod izvješća o izvršenju proračuna, nemaju projekata. Koje će oni projekte to prijaviti? Perpetuum mobile, to je, ok, savršeno. I do sada nije već ostvaren, možda u planiranom dijelu, ali vi već govorite ko će biti ravnatelj, znači vi sve se zna. Ok, imeno je privremeno. A kako će onda kad bude trebalo izabrati ravnatelj? Ne privremeno. Aha, okay. Molim vas, dajmo. Gospođa Marijana. Đaković, kad bude nezavisna vlast.
Dobar dan. Evo, ja bih htjela samo razjasniti neke pojmove vezano uz razvojnu agenciju. Znači, prvo, razvojna agencija kao tijelo je zamišljena da pomogne i potakne razvoj poduzetništva na području grada. Znači, to nije agencija koja radi isključivo i samo projekte koje grad Kaštela provodi. Kao što ste spomenuli, projekt nije perpetuum mobile, okay, nego perpetuum baštine, u redu. Cilj agencije, znači poticanje poduzetništva, razvoj malog i srednjeg poduzetništva, razvoj poduzetničke infrastrukture. Znači, nije cilj razvijati samo projekte koji su društveni, socijalni, koji su javno usmjereni, nego upravo pružiti jednu i kadrovsku i određenu pomoć ljudima koji se žele baviti poduzetništvom, a do sad nisu mogli i nisu imali uvjete za to. Ukoliko grad nema poduzetničku potpornu instituciju, što u ovom slučaju razvojna agencija, ostaje isključen iz kolača od 322 miliona eura koji se kroz mjeru 3, prioritet 2, može isfinancirati. Znači, mi imamo u mogućnost jedan fond koji je nama dostupan. Ukoliko nemamo poduzetničku potpornu instituciju, mi u taj fond ne možemo niti zagrabiti, ono što ste kaže. Grad Kaštela ima tri djelatnika, odnosno tri djelatnice koje rade razvojne projekte. Konkretno, projekt Perpetuum baštine, projekt Protect, i u ovoj godini je prijavljeno 8 projekata na prekograničnu suradnju Italija-Hrvatska koja se evaluacija tek čeka. Vi kažete da to nije filozofija, i nije. Međutim, vi imate nenormalan administrativni teret, gdje vi morate svaki trošak opravdati i po nekoliko puta administrativno provesti, a to iziskuje ljude i vrijeme. Filozofija nije, vi morate znati što ćete raditi, kako ćete raditi, ali neko taj doslovno rudarski posao fizički mora sjest i odraditi. Zato ja smatram da je ovakva agencija dobra da bi se izašlo u susret prvenstveno ljudima koji su na tržištu, a nisu svjesni što ih čeka, ne znaju kako pristupiti projektima i ne znaju uopće kako se uhvatiti u koštac s tim, jer imaju dojam da je to neki bauk. Nije bauk, ali ljude treba uputiti i upoznati. Ali gradska uprava to do sada radi? Gradska uprava je to radila u manjem obimu, i to više na način da bi ljudi nama došli, pitali nas, ali mi nismo imali dovoljno vremena da vi sa svakim sjednete, prođete sve točke natječaja koje se razlikuju od natječaja do natječaja, objasnite je li neko prihvatljiv, nije li prihvatljiv. Vama za svakog čovjeka treba vrijeme da povjerite dokumentaciju i prođete s njom doslovno od točke do točke. I zbog toga smatram da bi ova agencija koja se može financirati iz više različitih sredstava bila nešto što gradu može samo pridonijeti na poticanju malog i srednjeg poduzetništva. Eto, toliko mislim. Hvala lipa na obrazloženju. Ne treba odgovor, dajte svoje mišljenje ili pitanje. Odgovor, odgovor daje onaj ko predlaže, daje prijedlog. Ne, ja kažem odgovor na repliku, ja sam na izlaganje, postavljam da sam delo na repliku. To je odgovor, ok. Znači, ponavljam da cijeli posao ove agencije može obavljati nekoliko ljudi. Ako je zato stvarno potrebno to što ste vi rekli, da ćete zaposliti još, kako uvodite nova radna mjesta, da ćete zaposliti još troje ili četvero, meni to ok, to mi je prihvatljivo. Ako stvarno vi niste mogli surađivati, odnosno davati upute malim i srednjim poduzetnicima, onda zaposlite još tu dvoje ljudi da se taj posao stigne obaviti. Ali osnivati agenciju radi, recimo, novih dvoje ljudi kojima će to biti posao, osnivati agenciju gdje ćete imati trošak cijelog upravnog vijeća i jedne menadžerske plaće, ja vam sad, vi ste rekli da neće biti novih zapošljavanja, ja vam govorim sada, evo, za godinu dana kad bude, recimo, izvješće ove agencije ili nešto, možemo se okladiti sada da će 80% rashoda agencije financirati grad Kaštela. Možemo se klajati? Možemo. Molim vas, dajmo ozbiljnosti malo, na gradskom vijeću ne možemo se klajati nikako. Ovdje se radi o zapošljavanjima koji će biti po programu. Dok program traje zaposlen, kad program istekne, nije niko zaposlen. Prema tome govorimo o zapošljavanjima na određeno vrijeme, ne neozbiljno. Koliko sam ja razumio, govorim na način. Ima li još pitanja, eventualno? Ako nema, onda evo imamo još amandman gradonačelnika koji se odnosi na otoku 14, ovo ste dobili u materijalima, a o amandmanu se ne glasa, on se smatra sastavnim dijelom prijedloga odluke, pa prema tome to je sastavni dio prijedloga odluke i onda odluku stavljamo na glasovanje. Tko je za ovaj prijedlog osnivanja agencije? Ima li tko protiv? Tri protiv, suzdržanih?
3 protiv, suzdržanih nema. Točku 15 smo skinuli sa dnevnog reda. Točka 16 je prijedlog zaključka o pokretanju postupka za izbor članova savjeta mladih i njihovih zamjenika. Izvjestitelj je predsjednik odbora za izbor i imenovanje, gospodin Zoran Bonac. Dobar dan, ja vas još jednom pozdravljam. Znači, točka 16, ja ću malo povijesti. Gospođa Špika je malo prije govorila o tome, ali nije zgorega da i ja ponovim. Znači, Gradsko vijeće grada Kaštela na sjednici održanoj 25. srpnja 2014. godine temeljem članka 6 Zakona o savjetima mladih donio odluku o osnivanju savjeta mladih grada Kaštela koja je objavljena u službenom glasniku grada Kaštela broj 10/14. godine. Molim? Gledaj, ako bi se umirili, ja mislim da biste me dobro čuli. A ako počne vi pričati, ja ću stati, pa ćemo se onda... Nemojmo se, ajmo Zoran. Šta god hoćete. Ima svo vrijeme... Ima svo vrijeme ovoga svijeta. Konstituirajuća sjednica Savjeta mladih održana je 22. prosinca 2014. godine. S obzirom na to da Savjet mladih grada Kaštela ističe trogodišnji mandat, potrebno je sukladno članku 10 stavak 10 Zakona o savjetima mladih objaviti javni poziv za isticanje kandidatura, stoga se predlaže pokretanje postupka izbora članova Savjeta mladih grada Kaštela i njihovih zamjenika. Postupak izbora članova Savjeta mladih i njihovih zamjenika pokreće Gradsko vijeće grada Kaštela upućivanjem javnog poziva za isticanje kandidature. Stoga je odbor za imenovanje, za izbor imenovanja na sjednici održanoj 26. rujna donio zaključak kojim predlaže da se pokrene postupak izbora članova Savjeta mladih grada Kaštela i njihovih zamjenika. Predsjedniče. Otvaramo raspravu. Gospodin Đaković. I ovaj saziv Savjeta mladih je odličan, odličan primjer kadroviranja u ovom gradu. Po zakonu o savjetima mladih, ako savjet mladih ne održi sjednicu u roku od 6 mjeseci, piše da će ga predstavničko tijelo jedinice lokalne uprave raspustiti. Jel ja mogu pitati kad je održana zadnja sjednica Savjeta mladih, jel ima neko podatak? Jel znate kad je održana zadnja? Prošle godine. Tako da imali ste jedan savjet mladih saziv prije toga koji vam očito nije odgovarao, koji je isplanirao 50.000 kuna, imao odlične projekte i potrošio tih 50.000 kuna. Sad ste imali savjet mladih kojima smo u proračunu namijenili 50.000 kuna, evo na izvršenju vidimo do sada nisu radili ništa. To je ovakav jedan primjer kadroviranja kad se najprije vidi, kad se osniva neko tijelo, pa se onda najprije razmisli o tome, koga ćemo tu staviti. E, to se dogodilo ovaj put i sad ste to tijelo, uglavnom, pa najvjerojatnije ste ga ugasili, jer teško da će neko vratiti onu ambiciju, onaj elan koji je ono imalo nekad. Eto, toliko. Tijelu Savjet mladih je istekao mandat. Tijelo Savjet mladih je odabrano na javnom natječaju, ističe mu mandat, pardon, u krajem godine. Tijelo Savjet mladih će se birati na javnom natječaju. Članica. I birat će ga Gradsko vijeće. Ne znam. Pretpostavljam da ne poznajete predsjednicu Savjeta i da ne znate iz koje strane. Molim vas, dajmo, nemamo rasprave iz klupe. Evo, imamo točku dnevnog reda. Ima li još pitanja? Ako nema, zaključujemo točku 16 i stavljamo na glasovanje postupak o izboru članova Savjeta mladih. Tko je za? Ima li tko protiv? Suzdržan? Nema. Znači, jednoglasno je prihvaćen ovaj prijedlog postupka. Točka 17. Prijedlozi rješenja o imenovanjima i razrješenjima u gradskim ustanovama, pa evo, izvjestitelj je gospodin Zoran Bonacin, pa ga molimo da izloži ovu točku, da ćemo to raspraviti. Dobro, hvala.
Kako zakon o knjižnicama kaže, upravno vijeće imenuje osnivač, upravno vijeće gradske knjižnice broji 5 članova, od kojih osnivač grada Kaštela imenuje 4. Odbor za izbor i imenovanje kao nadležno radno tijelo gradskog vijeća za podnošenje prijedloga za izbor i imenovanje i rješenje utvrđuje predmetne prijedloge koji su na daljnje postupanje dostavljeni gradskom vijeću. Tako je zaključak, utvrđuje se prijedlog rješenja o prestanku mandata članova upravnog vijeća gradske knjižnice Kaštela i pod 2. Utvrđuje se prijedlog rješenja o imenovanju članova upravnog vijeća gradske knjižnice Kaštela. Imali potrebe, dobili ste materijale da vam čitam ovi stare članove i nove, i prijedlog novih članova. Nema, hvala. Predsjednik. Ja bih volio da bi neko rekao nešto o tim ljudima, da znamo kada će upravljati gradskim ustanovama. Neki se glasa o rješenju. Ako ste već... Moram kazati. Ja sam rekao da je to bio prijedlog odbora za izbor imenovanja, pa evo ako neko može ispred odbora predstaviti ove nove članove Pa gledaj, koliko ja znam, najviši broj ljudi uglavnom su ostali isti koji su bili u prošlom mandatu. Moram dopuniti ovi, znači svi predlozi su većinom usvojeni, 4 za i 1 suzdržan glas. Moram kazati još da sam za svaki poseban predlog pitao imali ko kakvih drugih predloga, nije ih bilo i mi smo usvojili ovako kako smo usvojili i predlažemo vama na usvajanje. Pa ja to ne. Predsjedniče. Evo ga, mi smo, glasujemo najprije o razrješenju, a što se tiče, možemo za iduću sjednicu gradskog vijeća pripremiti kratke životopise o ljudima. Pa, bit će izglasan, da će već biti gotovo. Dobro, više manje su, ono što ja mogu detalj reći, koliko sam sad ovako primijetio, možda ljude 90% visoko obrazovani, malo je ko 100% članovi HDZ. Da. Ne bi bilo SDP, ja bi se bilo vlasti. Da bi bilo vlasti, bilo bi bilo stran. Zašto? Molim vas. Dobro, stavljamo na glasovanje najprije razrješenje ovih dosadašnjih članova koji su bili u gradskoj knjižnici. Tko je za ovo razrješenje? Koljemo. Tko je protiv, suzdržanih? Nema. Znači jednoglasno. Sada glasamo za imenovanja novih članova upravnog vijeća gradske knjižnice. Glasuje se. Tko je za ove članove koji su predloženi i koji ste dobili imena njih u materijalima za gradsko vijeće? Tko je za ove ljude? Za koju knjižnicu? Jakoviću, ne slušaš knjižnice? Sasvim. Znači, ima li tko protiv? Suzdržanih nema, znači prijedlog je jednoglasno prihvaćen. Znači idemo dalje, pod ista točka pod rednim brojem 2, radi se o muzeju grada Kaštela, uvodna priča je potpuno ista kao i malo prije, samo što se radi o zakonu o muzejima. Pa onda utvrđuje se, znači priča je o glasovanju ista, sve je potpuno isto, imali smo sjednicu 2. listopada, smo imali sjednicu i sve doneseno ovako kako kažem. Znači, utvrđuje se prijedlog rješenja o razrješenju članova muzejskog vijeća Muzeja grada Kaštela, utvrđuje se prijedlog rješenja o imenovanju članova muzejskog vijeća Muzeja grada Kaštela. Znači, priča je potpuno ista kao i malo prije, predsjedniče. Stavljamo odluku o razrješenju postojećih članova, ali ovo su isti članovi sad, samo što je gospođa u međuvremenu promijenila prezime, tako da. Nema ništa novo. Stavljam odluku o razrješenju dosadašnjih članova na glasovanje. Tko je za ovaj prijedlog o razrješenju? Ima li tko protiv? Suzdržan? Znači, jednoglasno. Sada stavljamo na glasovanje prijedlog o imenovanju novih članova za muzejsko vijeće grada Kaštela. Tko je za ovaj prijedlog? Ima li tko protiv? 2 su protiv, suzdržani, nema, znači uz 2 protiv. 3 su protiv, pričavam se. I sada ide pod 17.
točka 3. Znači sad se radi o dječjem vrtiću Kaštela, zakon je o predškolskom odgoju i obrazovanju, znači opet ću kazati, priča je potpuno ista kao i malo prije, pa utvrđuje se prijedlog rješenja o razrješenju članova upravnog vijeća dječjeg vrtića grada Kaštela. Pod dva, utvrđuje se prijedlog rješenja o imenovanju članova upravnog vijeća dječjeg vrtića grada Kaštela. Predsjedniče. Evo, stavljamo odluku o razrješenju na glasovanje. Tko je za? Ima li tko protiv? Suzdržani? Nema, znači jednoglasno prihvaćamo razrješenje. Sada stavljamo na glasovanje točku o imenovanju novih članova za dječji vrtić grada Kaštela. Tko je za ova imena koja su predložena? Ima li tko protiv? 3 protiv, suzdržanih? Nema. Zaključujemo da je ova točka usvojena, u stvari ova imena koja su predložena, uz 3 glasa protiv. Zaključujemo ovu točku dnevnog reda i stavljamo točku 18. To je zadnja točka današnjeg dnevnog reda. Ona je prijedlog zaključka o imenovanju promjenjivog člana stručnog tijela za ocjenu ponuda za koncesije na pomorskom dobru na području Splitsko-dalmatinske županije. Gospodin Bonacin. Hvala. Prema članka 2 stavak 2 odluke o osnivanju stručnog tijela za ocjenu ponuda za koncesiju na pomorskom dobru na području Splitsko-dalmatinske županije, koju je donijela Županijska skupština Splitsko-dalmatinske županije 31. srpnja 2017. godine, propisuje se da stručno tijelo za ocjenu ponuda za koncesije na pomorskom dobru, SDŽ, sastoji od 7 članova, od kojih je promjenjivi član predstavnik gradskog ili općinskog vijeća na čijem se području raspisuje koncesija. Stoga predlažemo prijedlog zaključka za imenovanje promjenjivog člana stručnog tijela za ocjenu ponuda za koncesiju na pomorskom dobru na području Splitsko-dalmatinske županije. Naš prijedlog je Kasija Bedalov, ona je diplomirani pravnik i zaposlena je tu u gradu, inače radi na koncesijama, a bavi se i imovinsko-pravnim poslovima u našoj gradskoj upravi. Otvaram raspravu o ovom prijedlogu. Ako nema rasprave, zaključujemo raspravu i stavljamo ovaj prijedlog na glasovanje. Tko je za? Ima li tko protiv? Suzdržan? Ako nema, zaključujemo da je jednoglasno usvojen ovaj prijedlog i evo zaključujemo današnju sjednicu gradskog vijeća. Ja vas još molim prije odlaska da uzmemo i zadužimo laptope za sve vijećnike za ovaj mandat.